U zdravo i dobro došli na još jednu večernju školicu. E, dok smo čekali, e, odmah krećemo, dakle, nema priče, uvoda nikakvog, odmah krećemo. E, dakle, m, dok smo čekali da se svi skupimo, odradili smo onaj domaći zadatak koji ste trebali u a niste uradili, e, pa ste sad na brzaka nešto ovdje ubacivali. I Čudi me zaista da neki od vas e, i dalje miješaju meta description i title tag. E, to ne obećava ljudi tko misli da može s tim znanjem proći, da ne razlikuje još i dalje šta je title, a šta je meta description. E, žao mi je, onaj, trebate mnogo, mnogo da učite. Ako još ne znate koje su pravila za H1, e, za title tag i meta description, koje su dužine, da to nije broj slova, da su to pikseli, Nek se vrati na lekciju o tome, ponovo uči to je ono osnovna škola. E, dakle, malo ste me razočarali, određeni da ste to tako napisali. E, ostali su zakasnili pa su pisali sad kad sam pustio video. E, ako ne budu valjali ovi sad što imamo, e, pogledat ćemo druge. E, e, idemo dakle direkt na ovo. Šta treba prvo uraditi kada pišemo tako bitan meta description kao za homepage? Šta treba prvo uraditi? Ajde čujemo na čat, evo sad ću paliti chat oprostite što sam ga zaboravio ugasiti. Evo, da čujemo na čat. Šta treba prvo uraditi e, kada pišemo e, meta description za određen tag? Sad ću, kad ću malo istražiti konkurenciju, kaže komazec, šta znači istražiti konkurenciju u prevodu? Znači pogledati šta su drugi napisali. Jel? Da znamo u kojem se okruženju nalazimo uopšte i zašto smo. Definisati keyword, Mihajlo, tačno je, već smo davno definisali keyword. I za taj keyword e, idemo pogledati srpove. Jevro Sivoviću, hvala za subskripciju. Ajmo sada e, pogledati. Znači idemo opet, ovdje sam ovo jedno pitanje sa youtube ubacio. Naime, Antonija Jurić pita, isproba, isprobala sam ovaj dodatak, možete li vi to uopšte vidjeti ili je previše, ne bih ću pročitati evo ovdje. Isprobala sam ovaj dodatak GL jednako SR, HL jednako SR i PVS jednako 0 i baš ne radi. Ajde vi kao studenti recite njoj zašto to ne radi, da joj objasnite zašto to ne radi kod nje. Ona dakle proba, iz Hrvatske da traži na srpskom Googlu, na Google RS, ukca ovaj dodatak i ne izbaci tačne rezultate. Evo ga, Stef Šavez je već odgovorio na čatu. Dakle, morate detaljno paziti stvari. Dakle, Antonija, ti si obrunula geolokacija je RS Republika Srbija, jeli? To je GL, geolokacija, HL je jezik srpski SR. Znači ovdje kad zamijeniš slova, onda će ti raditi. Gasimo to pitanje, nek smo ga a, riješili. Idemo sada u Bosnu, kod naše klijenta biomed.ba. E, da vidimo, znači e, biljna, biljna apoteka. Zapamtite, imaju dva keyworda za koje oni žele da budu. I razlikuju se, to je biljna apoteka Sarajevo. Da se podsjetimo odakle to, za one koji jučer malo su spavali, a nisu trebali, postaje ozbiljno. E, vidimo ovdje da imamo 170 mjesečnih pretraga za primarni keyword i 170 mjesečnih pretraga za sekundarni keyword. <skull> Uprostite, alergija. I e, biljna apoteka i biljna apoteka Sarajevo pošto se srpovi za ta dva pojma razlikuju, moramo pogledati oba ta e, kivorda. Samo malo da spustim još lesne, nešto mi je vidim po glavi neke sjene. E, dobro, da pogledamo to. Znači, biljna apoteka i sad idemo za Bosnu. E, GL, šta smo rekli, geolokacija koja je? Ba, jel tako? Uh, jezik je BS, bosanski, i, i PVS, Personalized Web Search u GAST. Da vidimo sad, dobijemo to, sad ćemo to sve i nakačiti na ovaj drugi pojam. Evo nas. E, da vidimo sad. Dokle smo, dakle, biomed na ovome mojoj listi ispada na prvo mjesto, da li se to već promijenilo? da li su zauzeli već prvo mjesto, zato što su poslušali određene stvari, e, ne bih sad provjeravao, da vidimo radi li nam FET rank uopšte, e, juče nam nešto nije radio FET rank, da vidimo danas, ja stvarno ne znam šta je s ovim pluginom. Ovo nekad radi, nekad ne radi. Dobro, idemo vidjeti. Dakle, ono što je Google ubacio, da vidimo koji je trenutni Meta Description. Trenutni je Refan Parfema, piše u njemu, preuzeo je Google to. Ima site linkove, dobro. Biljna apoteka Biomed Sarajevo ima veliki izbor ćeva, medova, biljnih kapi, ulja, dodatak, prehrani, zdrave hrane, Refan Parfema. Dobro. U suštinu oni su nabrojali šta sve imaju. Hajmo da vidimo drugi aromatika, granula i lakoće, proti... glupo. Facebook stranca. Znači, uopšte nemaju neku konkurenciju. Mm -hmm. Kakva je ovo greška? PNG upao u, u... Kako se ovo napravo? Šta se ovo desilo? Vidite, ne doznao sam, moram kliknuti šta se ovdje dešava. Baš dućani PNG. To je ovdje, Aha. Dobro. E, Bina apoteka. Mati je otvorila svoje vrate u našem gradu. Možete pronaći ovo ono. Pa dobro. Dakle, ovdje vidimo da e, moramo razgoći sa jednu stvar. Ovdje ne piše da je online apoteka, osim ovdje. Idemo sad provjeriti title tag. Znači, od konkurencije već odskačemo opisom, iako opis nije savršen. Samo da u title tag gdje smo strpali uh, online apoteka. Novi te nismo. Biljna apoteka Sarajevo Biomed. Uh, dakle, fali nam online, ne dajemo nikakvu indikaciju da možemo ovdje na internetu kupiti, jel? Uh, biljna apoteka Sarajevo Biomed. Hmm. kako bi naš narod, on online ne razumije, internet apoteka, jel? Hajmo vidjeti to, taj dio, pa pokušati i za to da rangiramo. Znači, vidimo da je konkurencija za ovo toliko slaba da ćemo svakako zauzeti mjesto. Hajde O, baš, baš, danas je alergija udarla. Izgleda da se mora početi e, drugirati, to je uzmat e, medikamente, prosti. E, da bi riješio to, idemo dalje. Znači, rekli smo uh, da idemo istražiti da li bi mogli online apoteka, internet apoteka, nešto tako dodatno zauzeti. Jer nam se nudi u ovome sad aspektu. S druge strane, vi što ste to sad uradili, još jednom, znači, nisam ja razočaran, samo pokazujete koliko se udubite u stvar. Ne možete vi rad kao SEO junior i task kao title tag preletiti. Zato je bila zadaća kao meta description. Ne možete to preletiti za 3 minute napisati prvo što vam na um padne. To je neprofesionalno, taj SEO audit neće ništa valjati. Ako vi ne znate predložiti meta description za homepage, ono, niste su dubili, niste razumili. Znači, kad bi ocjenjivao taj SEO audit, kad budem ocjenjivao, mogu tačno vidjeti po title tagu i meta description koliko ste se zapravo trudili, koliko ste ušli u tematiku. E, to ne može se smrljavati. To je toliko bitna stvar, o tom sam pričao satima, neću više samo sad vas vrijedi rušiti jer pred ispit je i tako dalje. Dobro, idemo, mislim to s pojedinci koji su javili, poletili da odgovore, ok, sve ok, neko je možda mislio da sam pisao title tag pa kasnije konto da je meta vadiona ona ima stotinu. Ali ne može se to tako raditi na brzinu, zato je bila zadaća, a niko mi na e-mail nije poslao zadaću, samo da vidim, da ne slažem da nije niko, samo da vidimo e, vamo u Gmailu, ima li da je poslao zadaću. Nema, niko. Niko od vas nije poslao zadaću na e-mail, niko nije shvatio ozbiljno tu zadaću, a vježbamo se o auditu. Bravo vi što ste ozbiljno shvatili. Znači idemo dalje. E, meta description, idemo vidjeti da li možemo proširiti taj pojam. E, uzet ćemo samo apoteka, pa ćemo vidjeti šta nam nudi, jel? Šta je sad, kakav guru? Šta ti je? a što me nos zeza ljudi moji šta je ovo danas moja apoteka apoteka dina apoteka tuzla izgleda da ljudi samo lokalno traže apoteke ima li da traži na internetu apoteku pobogu online apoteka evo ipak online apoteka je prva dobro onda ćemo tako onda ćemo se vratiti gore to nam je glavno što fali, znači pisajući meta description, nisam ga ni krenuo pisati, shvatio sam da posmatrajući konkurenciju, da title tag u sebi treba pisati, imati taj online dio. A gdje je nestalo? Evo ga. Online. Biljna apoteka. Biomed. Sad ćemo ovako promijeniti. Biomed u Sarajevo. Ili u zagradi Sarajevo. Pa hoće li to sad funkcionirati? Sad biljna apoteka Sarajevo u kombinaciji hoće. Znači ovo će funkcionirati e, online apoteka, biljna apoteka, online biljna apoteka, biljna apoteka Sarajevo, online biljna apoteka Sarajevo, online apoteka Sarajevo i sve te kombinacije tamo vamo. I naravno biomed. To je jako bitno. Dakle, e, koja je glavna razlika između nas i konkurencije ovdje? Da smo mi jedini ozbiljan igrač. Webshop, ovi pišu da je webshop. Da vidimo kakva je ta stranca, da je otvorimo. A to je ono crno-bijelo juče što je ljepšeg dizajna, jel? samo što je šteta crno-bijelo i dugme im se zove ba i km piše na početku umjesto na kraju tačka umjesto zareza i tako dalje. Znači, neozbiljno. Ajde vidimo ovdje. Bilna prodavnica Matija Paunovski, dobro. Trafika ba, opet oni. I tripaz opet aromatika. Biljna prodavnica, aha, piljna prodanca znači oni nisu apoteka dobro znači jasno je da je naš glavni adult, što smo mi online apoteka sa širokim asortimanom e, i da možemo navesti kupovina moguća znači jedino što trenutno znam je nešto tipa ovo kupovina moguća online e, online i na licu mjesta u sarajevu plaćanje online plaćanje plaćanje putem e, kako se ono zove pre, pouzeć, putem pouzeća. to je jedino što trenutno znam da mi treba ajmo sad dalje najbolja biljna apoteka za ovo se dobiva opoma, opomena advokatska kad napišeš da si najbolji, a nemaš nikakav e, dokaz da si najbolji. Uvjerite se sami, nepotreban dio rečenice, a posjetite i kupujte u Biomed apoteciju sa jer e, imamo i online prezen, prezentaciju, znači o, totalno, znači pore, nije pogodio temu metadescriptiona nikako. Ako ne želite da poginujete od koroni, kupite kod nas čajeve. Dobro, ovo je neka e, ne tako interesantna šala. Kupuješ vicebe na jeftinom kiosku prijeđu, makar na skupi kioski ospe jevemo. Kup malo ove skuplje viceve, nije ovo raja iz kafane, ovo raja na Twitchu. Zaštite se na vrijeme i sačuvajte vaše zdravlje. Nije loše kao slogan neki, ali za meta description nije baš. Ja bih izbacio ovu bijenu apoteka Biomed u Sarajevu, a razradio bih bi veliki izbor čeva medova i svega što nudi shop po kategoriji. Dobro. Kao što reći ti neko obećanje što mogu pronaći. Dobro. Bina apoteka sa velikim na online kupovnim štet. Evo ga. Odličan dio. USP. U kupi online, znači kod nas prije svega možeš kupiti online, a još uštediš. Hmm odlično dobra ideja, bio me u povjerenja. Povjerenja, pff, to manje više. Dobro, apoteka, bio na apoteku med sa mnogobrojnim izborom zdravih prirodnih proizvoda. Ukoliko naručite onaj 90% povjerenja, dostave na vašu kućnu adresu. Dob, jasno je, gdje će biti drugo nego dostava na kućnu adresu. Nakon, ok, biljna apoteka, biljna sara, odličan izbog preparata, čeva, pogledajte naš webshop, dobro, u kod ovog mi se svida, sviđa što ima call to action. Rekli smo da trebamo korisnik uvijek govori što treba da radi i kažemo posjetite nas za više informacija. Posjetite nas, evo ako ćemo ukcas, znači sve ćemo nabacati što nam pada na um. Na kraju ide call to action. Posjetite našu online apoteku i uvjerite se u bogat asortiman. Timan. trenutno ništa ne govorimo o cijenama, jesmo skupi, jesmo jeftini, jesmo drugačiji, jel ima nešto kod nas što nema kod drugih, da li imamo neke certifikate i tako dalje. Možemo ovdje ubaciti, pa e, svi m, e, veliki izbor m, organskih, organskih i bioproizvoda, sa e, pouzdanih, pouzdanih domaćih ili bez domaćih pouzdanih proizvođača. Dajemo tu tako tu neku ozbiljnost. Ne kažemo vjeruj nam, ti nam vjeruj, mi smo stvarno sjajni, nego dajemo argument zašto da nam vjeruje. Znači imamo veliki izbor organskih bioproizvoda, to ipak govori o kvalitete, da, nisu he, da nije hemija, pouzdanih proizvođača, znači mi smo kao to nešto provjeravali Kad bi mogli reći, mogli bi reći certifikovanih proizvođača ili sa određenim certifikatom, to ali u Bosni toga nažalost nema, tako da taj dio možemo zaboraviti. Informirajte se o blagodatima iz prirode i pogledajte veliku ponudu prirodnih... Kad neko traži biljna apoteka, nije mu prvenstveno da se informira. Dobra ideja, to bi za blog bio, za naslovcu bloga, bio bi poprilično lijep početak Meta description ali za ovu komercijalnu svrhu nije. Nije to bio biljni čovjek, yellow biljna apoteka, biomed. E, Draguto, podsjetio si me na jedan vic. Vic ide ovako. Ulazi i kaže, seo stručnjak u kafanu pa naručuje, kaže, pivu, viski, vodku, vino, jeger, višnjevaču, travaricu i tako dalje, i tako dalje. Znači, pošto se ostavno traži i te neke keywordove, u tebe meta description izgleda mjesto da ti nagruhaš keywordova, što, onaj, nažalost, nije ispravna taktika. Biljna apoteka s velikim izborom prirodnih proizvoda. Posjetite naš online shop i uštijete 10%. Ovo je sad E, odlično, ona je, dakle, Anita je ukinula ovaj ovdje dio, iskratila, posjetite našu online apoteku, e, uvjerite se u bogat asortiman i uštedite 10% na online narudžbe Dobra ideja da to kombiniramo. E, dužine ovih nisam ni provjeravao ima ko da imamo koliko je kodanite dužina. 94 znaka, znači ima još makar 50 e, znakova, treba piksele praviti, jel? Posjetite online bilj na apoteku Biomedi, pronađite prirodan lijek za vašu bolest. Nije loša na vlakuša, prošlo bi vjerojatno u Bosni, međutim pravno e, klimavo. Ne bih to klijentu predlagao da piše ovako nešto osim ako je baš neki treće razredni klijent, ali bolje je takve za obič klijente. Tako da, za biomed neozbiljno. Poručite putem sajta i stiže na vašu kućnu roku u roku 24 sata. Bravo kolega, bravo. Još jedan unique selling point. Znači, imamo konkurenciju u meta descriptionu, u, u, u srpovima, drugu neku apoteku. I jasno je da on, on se zovu web shop, mi se zovemo online apoteka. Ok, mi smo malo zbiljni, ok, mi nudimo popusto 10%, super, znači ne moram ići na dresu. Šta bi sljedeće bilo? Brzina dostave, jako dobro, znači možemo ovdje staviti e, moguća, moguća dostava unutar 20, 24 sata u Sarajevu, na primjer, možemo tako staviti da budemo realni. A možemo reći, e, tipa kad bi to mogli, to ne znamo, moramo klijente nagovoriti, ako od njega se to ne isplati, tipa nešto kao besplatna dostava. Besplatna dostava za e, kupovinu veću od 100 maraka, recimo. Evo i to ćemo staviti. Besplatna, besplatna dostava... E, besplatna dostava za kupovine iznad 100 km. Ja sad samo nabacujem, ću to fino, lijepo sve, ali to bi bilo nekoliko ti stvari. Znači, prije svega kažemo, imamo ide uh, uh, odnos, povjerenje, izbor organskih i bioproizvod, znači mi se razumijemo u tematiku, pouzdanih proizvođača, kao nešto smo mi provjeravali. Posjetite našu online apoteku, ovo sad treba vrati na kraj. Uvjerite se u bogata sortiman, ovo je uh, Duplikat, naspan veliki izbor ovih, znači nemam se šta uvjeravati, ovo je viška. Uštete 10% na online narudžbe. ok. Moguća dostava unutar 24 sata u Sarajevu, malo predugo, sad ćemo vidjeti može li to stati. Besplatna dostava za kupovine e, iznad. E, evo vidim e, da e, ima dobar prijedlog, Pan Petar. U slučaju da ne stigne u roku od 48 sati na teritoriji Sarajeva paket dobijate gratis. To je odlična rečenica, ali ne za meta description. To je odlična rečenica da sebi admir zapiše da stavi na strancu. Pošto oni imaju vjerojatno dostavu neku e, autom unutar Sarajeva, a Sarajevo je realno najveće je tržište u BiH što s toga tiče, onda možemo tako uraditi. Dakle, paket je gratis ukoliko ne stigne do 48 sati. E, dobro, da li je 24 ili 48, tako je trap tu tu tu. Onaj traptututu kaže da li je 24 ili 48, u vrlo vjerovatno niko ne garantuje od ovih ekspres dostava 24 sata, nek 48 sati. Kod lijekova, zato ja navodim Sarajevo, ovdje bi sad dodao, znači 24 dostava unutar 24 sata u Sarajevu, dva, 48 sati u ostatku BH. Tako da on to bi bio dobar dio. I da bi imali još šta pametno na čatu. Online plaćanje putem pouzeća nema logike. Gdje piše online plaćanje a ne piše niđe ni da je, nismo ni ubacili to. Znači plaćanje, plaćanje, plaćanje po uzećem. <skulling> plaćanje po zećem. A, ljudi, ja ubio ovaj nos. E, naruči, naruči, online, plati po uzećem, a i uštedi, i uštedi 10% dostava unutar, evo ga. Dobro, dostava unutar, tdddd, e, bezplatna dostava, to stavio na strancu, ovdje mislim da je dovoljan USP da se brzo dostavlja. Besplatna dostava, ovo bi odbilo ljude koji će manje nešto kupiti, stoga bi ovo ostavio za stranicu, znači i ovo je prikrižio. E, naruči online, plati po zećenju, štede 10%, dostava, untar, rrrr, rr, i... E, da, E sad nemamo call to action na kraju. Dobro, može call to action ovdje u sredini. Jer ga već nahajcamo do, na naruču online, plati u števu da 10%, dostava montaža će sa 48. statku BH. Pa da, mislim i, i njima je vjerojatno cilj da im što manje ljudi dolazi u, u radnju na neki način, a oni koji dolaze dobro, dakle kupovina moguće online i na licu mjesta. Da li ovo licu mjesta treba spominjati? Možemo ovako naruči online plati pa i uštedi 10% ili preuzmi preuzmi naruđbu u našoj radnji. E, hajde sad da vidimo šta nam je ostalo veliki, ovo nam isto više ne treba. Čitav ovaj dio. Imamo dakle veliki izbor organskih i bioproizvoda pouzdanih proizvođača. Što ćemo proizvoda? Ajmo reći čime se bavimo. E, dakle, biljna apoteka, veliki izbor organskih i bio e, ljekovitih, ljekovitih biljna, biljnih veliki izbor organ, pa biljni sam u sebi organski i, i bio, jel? Veliki izbor biljnih, biljnih, ljekovitih proizvoda, pouzdanih proizvođača, pa da, biljni je, ne može biljni biti neorganski, jel? Može li? Može. Može biti neorganski, ne može, ali ne, al ne mora biti bio. Bio, bio je neka oznaka. E, I Zato vjerojatno treba certifikat i da ne bi e, preparata pišete. Ljekovitih preparata, preparat isto neki aparat zvuči. biljnih ljekovitih. Bio, za bio treba certifikat. Ako ne treba, sad trebati ću u budućnosti. Tako da bio bi izbjegao veliki izbor biljnih ljekovitih e, proizvoda, pouzdanih proizvođača, e, moguća dostava unutar, ovo nam isto ne treba, naruči online, odmah vidi da može online, plati poduzećevi u štet 10% ili preuzmi narođbu u našoj e, filijali, filijali u Sarajevu. Dostava unutar 24 sata. Evo ćemo ovako, Sarajevo. Da skratim, 47, 40 ili... Sarajevo. Ili 48 sati BiH. I onda pokazujemo, vidite šta je bitno. E, pokazujemo da je naše tržište BiH, da nije Hrvatska i da će ljudi onda vidjeti to i neće ovi Hrvatske klikat, što nije loše jer ne želimo te posjete. I savjet, mislim, ne isplati se slati čaj za 30 eura u Hrvatsku nekom pošto. Mislim, jel, nije realno. Ako se klijent kasnije, mislim, taj, tu informaciju smo trebali ispočetka dobiti od klijenta, jel, BH i Hrvatska i tako dalje, ali sudeći po rezultatima i kako je mala radnja i tako dalje, ne podcjenjujući nikoga, Mislim da je najbolje fokusirati se na domaće tržište, u to kako treba, pa kad budemo spremni, iskusni kako sve to slati, online sve ide, onda nastaviti dalje. Hajde da vidimo sada kad ovo uzmem, znači ovaj dio mogu ekstrahirati ovdje. Imamo ovo, da imamo koliko je ovo zapravo sada dugo. 195 znakova, znači ukazuje nam da smo još daleko, ne moramo ni probati jer smo probili piksele. Moramo još skratiti. E, izbor biljnih ljekovi... Ne moramo izbor uopšte pisati, nek biljna, biljna, biljni ljekoviti proizvodi, proizvodi pouzdanih proizvođača, dobro. Naruči online, Plati po uzećem i uštedi 10%. Ili preuzmi na našoj filosofi Sarajevo. Evo ćemo, ili preuzmi, ovo ćemo skranti, ili preuzmi u apoteciju. Dostava unutar 24 sata Sarajevo ili 48 BH. E, dobro, to je to. Mislim da smo sve iznijeli što treba. Da vidimo sad koliki nam je meta description, nemojte imati zle misli, 168. Ja, još, smo, još smo daleko dostava, unutar, uh, a ovo ćemo skrat, dostava garantirana, unutar 24 sata garantirana, garantirana unutar 48 sati. Pošto ne može stati, Znači, naruči online, plati po uzećem i ušte je Da vidim šta vi malo pišete. Koji je dokaz pouzdanosti? Pa nemamo dokaza, ali moramo nešto onaj, napisati. Jer nema, svi ostali riječi vuku neki certifikati u pravne posljedice, posljedice, a pouzdani proizvođači ako klijent ne bude zadovoljan sa pouzdani, jer kaže da nisu pouzdani, a da su domaći proizvodi, onda birni, ljekoviti, domaći proizvodi domaćih proizvođača. Veliki izbriši piše veliki. Aha, odlično, hvala. To nam je još 6-7 karaktera, da vidimo sad. Evo nas, 148. Idemo sad vidjeti u Google, je li nam to dovoljno? Znači, trenutni izbor je ovaj, sad ćemo vidjeti može li ovo stati u dva reda. Ne treba nam mobile view i treba nam ovo. Tvori, evo ga. Op, cup, da vidimo. Odlično, moglo bi još malo nešto stati. Vidite. Biljna apoteka, šta ovo na početku? Ko je ovo ubacio? A Google. <laughs> Imamo još mjesta. Imamo još mjesta da nešto ubacimo, dali smo nešto, evo sad, da ubacimo i title tag, kako, kako smo rekli, da ćemo ga tjeti staviti. Title tag, naravno. <laughs> jo, jo, jo. E, da vidimo title tag. E, moj dime. Moj dime. Klikneš bez veze gdje ne treba. Evo ga, title tag i meta description i vidimo odmah da smo malo što bi rekli u Bosni hafifni Hafifno znači slab Slab nam je title tag zato što je malkice e, Mali Da vidimo sad ovaj dio Hop cup Brišto ovo baci enter Evo ga Znači to je to Online biljna apoteka Biomed Hmm. E, sad imamo ovdje jednu isto bitnu stvar. E, ovdje sam vam rekao preuzmi u apoteci. <gled> Jel? E, odlično neko je napisao zelena kvakica na kraju. Jel tako? E, odlična stvar. Može zelena kvakica na kraju. Green checkmark. Evo Tako je, bravo, neko je pazio na času. Na kraju može dakle ode i zelena kvakica. Idem razmak, zelena kvakica, enter. Odlično. Šta je ovo zuhe, gdje mi se ostao odnekle pokupio. je namjerno me zafrkava ovdje. Ajmo, editez tekst, ajde, bilo šta. Vidi neće, editez html. Eto ga. E, krenuo sam govoriti, ovdje sam oslovio korisnika sa ti umjesto vi. Znači, biljni, lekoviti proizvodi, e, pa ovdje bi proširio ipak. Znači, pošto imamo vremena, veliki izbor biljnih... Što me ovo nekad zna ić Biljnih, ljekovitih proizvoda, pouzdanih proizvođača. Naruči online, plati pouzeć, te online, plati te i uštedite ili preuzmite u apoteci. E, da vidimo sad. Enter. Tup. E, ovo je otprilike ono što ćemo poslati klijentu. I e, sad da vidimo malo title tag jer ovi ostali su naporni sa tim koliko velikim je e, title tag moramo im nekako parirati da ne oduzmu nam uh, onaj eye-catching moment, jel? Malo čitam chat. Aha, biljna apoteka, 840 različitih preparata. To je malo, to, to nije loša ideja. Ručno praveni biljke ubrane, a ne gajene. Mm. Pa dobro, veliki izbor rekoviti prepoznanih proizvođača, pa to u suštini ne možemo garantovati to. Onda će zanovetat klijenti, jel tako ili nije. To, to je opet za landing page-a na nivou, tome, sto posto sigurna kupovina. Pff, nije, nije, nije loša ideja, nije loša ideja šta bi se moglo doditi. Ljekoviti dva i na kraju. Gdje su dva i na kraju? Nema, nisu. Proizvodi proizvođača kao pleonazam. Da vidim šta mi kažu u private chatu, ovi copywriteri. Ono što sam ja rekao, duplikat, to vam je pleonazam. Dakle, ako ponoviš iste stvari, nema potrebe ljekovitih proizvoda pouzdanih proizvođača. Veliki izvor birnih ljekovitih pouzdanih proizvoda. Ne može. Onda ne proizvoda pouzdanih. A ako kažeš pro, preparata, ajde, evo, posluću, posluću, poslušat ću vas. Evo, ljekovitih preparata, preparata. A veliki izvor biljnih lijekova ne može. Ljekovitih preparata, povzanih priča, naručite online plati, bla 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 bla. Dobro. Gdje je title? Ima li još neke 100% sigurna kupovina? Gdje nam je povzeće? Naručite online plate povzećem. U suštini, sad ću vam reći trik iz prakse. U suštini, korisnicima jako bitno da je e, besplatna dostava. E, tako da, ili da je e, brza dostava. To bi naručio, ali sigurna kupovna nije loše. E, a možemo sigurna kupovna znači i plaćanje pouzećem. Jer ne možeš nikoga zeznuti, e, preparate osira više možda na poljoprivredu. Pa da, sad su vi počeli zafrkavat. Dobro, da vidimo šta ćemo sad uraditi. E, title tag nam je može nam još primiti nekih par karaktera. Ba da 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 Ja bih ipak ovako stavio. E, dostava za... Dostava za maksimalno 48 sati. To bih stavio title tag da vidim da je prevelik nije. Ili dostava ovo max, ne treba, to nije naški. Dostava za 48 h isto ne znaju ljudi 48 sati. Evo ga, a to bi dole izbrisao. Vidite koliko vremena, znači evo, skoro sat vremena radim title meta description za homepage. To je izrazito, izrazito bitno jer to je brand, to je ono preko čega će se salijevati trafik, što će ljudi guglati dobiti prvi dojam i tako dalje. I Google naravno će nas nagraditi za taj CD, CTR. Platite no, veliki izvor biljnih, ljekovitih proizvoda pouzdanih e, proizvođača, naručite online plate po sljedećem i deset 10% ili preuzmite u našoj apoteci u Sarajevu. E, dostava, ovo ne treba, tu imamo title tagu da vidimo šta će sada biti imamo još prostora dakle veliki izvor biljege koje možemo naučiti ona je platite da ja ima šta je bilo još ideja što smo prekrižili besplatan dostava zakupovine iznad sto P, možda možda e, ovdje bi naglasili dostava za 48, unutar nije za, nego unutar. Ali ne može to stati unutar 48 sati. Već smo na limitu, vidite kako je ovdje ova linija, već smo na limitu. Tako da ćemo taj dio dole upreuzniti u našoj apoteci u Sarajevu na Grbavici. Da ne moraju ni otvarati ako im je mrsko ići. Znači da odmah znaju... Da ne moraju klikati na ovaj Google Maps. Grbavica je dio grada u Sarajevo. Dobro, to je to. Evo. Znači, ja ću ovo screenshotati i to će biti finalni jel, rezultat. E, da je klijent ima još veći search volume i još mnogo više toga. E, ja bih se još više pozabavio s tim. Pošto nema, e, idemo dalje. Imamo mi još puno da radimo Evo okay. Tu je taj meta description. Dakle, ukupno uh, prikaz. Prikaz. Prikaz unutar unutar Google rezultata za srp za ključne riječi za primarne primarne za home page, za početnu stranicu. Za početnu stranicu bi trebao finalno izgledati onda ovako. Pa ćemo baciti da vidi klijent na što je to na kraju liči. Eto ga. Možemo i smanjiti, a možemo i ovako ostati. Naravno, ovaj dio treba ispraviti vizualno. Eto ga. To je to. E, title tag nisam novi kopirao vamo, zato ću ga sad kopirati. Evo ga, title tag, ubacujem sad vamo da ga ne zaboravim. I za njega odradimo. ovo. Ovo je malo sad sve poružno ovako formatirano, ali ne bih sad da se bavim formatiranjem. E, na ovom času to ću raditi sam. Idemo dalje. U suštini mi smo sad e, početnu strancu završili osim jedne stvari. Nismo vidjeli da li nam je dovoljno kvalitetan sadržaj e, za e, sa strane onoga što je ponuđeno od teksta. Ako odemo na sajt, ja ću sad na pauzi sve ove tabove pogasti, jer me lagano idu na živce, vidimo da nemamo baš puno o pojmu biljna apoteka i tako dalje. Ali to ne znači mnogo, može biti da smo bolji od konkurencije. Idemo dakle na SEO Lice. I tu imamo biljna apoteka. E, još jednom aspekt, da ne zaboravim reći, zašto sam ja ovo Sarajevo potencirao i tu, i tu, i tu? Zato što je sekundarni keyword biljna apoteka Sarajevo. Da bude, da sjećate se šta je prvo, prvo da korisniku e, potvrdimo da, da smo mi ti. Znači, da, je, da smo mi rezultat koji traži. Drugo, onda da mu probudimo internet. Treće, da mu dadnemo call to action razlog da klikne na nas. To smo sve ovdje postigli. Znači, on vidi mi smo online apoteka za primarni keyword, za sekundarni keyword vidi da smo u Sarajevu. Odlično. Druga stvar je plaćaš po dakle, dostava za, 20, za 48 sati, 10% popusta, a i još jedna rečenica na kraju za sekundarni, ili možeš preuzeti na, u apoteci u Sarajevu, na grbavci. A ovdje možda smo mogli dodati i preuzmite odmah u našoj apotecu Sarajevo na primjer. Ali to ne znam, to treba biti s gazdom, da li je taj jedini lager, da imaju lager odvojen od toga. Vjerujem da ne, ali eto, kažem vam šta bi trebalo sve provjeriti. Idemo dalje, da vidimo šta kaže Seulaj. Zbiljna apoteka, Google verzija BA, jezik bosanski. Evo ga. Tdd, kreni. Sad ćemo samo provjeriti, nismo šta zaboravili da napomenemo za taj tekst i odmah idemo dalje u shop na sljedeću stranicu bitnu. Da vidim šta pišete još u chatu dok se ovo otvori. Da li se smije napisati konkretna cijena u meta descriptionu? Smije, samo ako prodaješ jedan proizvod, smiješ napisati. Naravno, pitanje je da li to želiš ili mu želiš tek otkrat kad dođe na stranicu. Ajmo vidjeti ovdje, high proof, Novosti fale ovo ostalo. Vidimo da drži maksimum za određene pojmove. Ja ovdje ne vidim ništa da nedostaje. 2020 se ne spominje problema prijeva kultura. Ništa. Znači po tom pitanju ne bi klijentu sad trenutno ništa primijeti. Šta smo rekli? Naša linija crna treba biti izvod maksimuma i prosjeka. Znači ova crna linija između naranđesti i svjetlo -naranđesti i vrhova pošto je stranca već u top 10, ona drži određene maksimum pojmove, e, pošto je sada vjerojatno na prvo, jest, na prvoj poziciji, evo, skočili su na prvo mjesto uz male SEO izmjene koje je Admi radio, iako smo rekli da i neće raditi, ali eto, bože moj, vidite uživo kakve rezultate dobijate. U grupi je također bilo nekoliko ljudi koji su pokazali kako im je sajt skočio, E, nemam njihov, onaj, e, njihovu dozvolu da to postavljam, ali ka, vi ste svakako svi u tim grupama, pa pogledajte na Facebooku, ovih dana nekoliko ljudi postavilo kako su implementacijom e, onoga što smo naučili na časovima već imali ogromne skokove. E, da skratim priču ovdje, već znate šta ću reći, ovo je dobro, idemo dalje. E, dakle, sada zadamo sebi šta ćemo uraditi poslje pauze. Poslje pauze, znači po strukturi, šta nam još treba? E, koja je još bitna stranica? evo ga opet je nešto bilo čučnulo čak ovdje znači imamo proizvodi šta je ovo ok čajevi uđu u apoteku ove strance u suštini su njima bespotrebne biljne kap ne znam zašto će im jer svi ovi tekstovi koji se tu nalaze recimo biljne kap valjda imaju u apoteci i to trebalo onda da bude jesu biljne kapi vidi li ih Bilne biljne kap biljne kapi šta se ovo desilo ja tražio i on mene neđe odvede aha evo i. Je li to kategorija? Ima li kategorija biljne kapi? Da vidimo. Ima, evo. Ima kategorija biljne kapi. I mogu je ovaj tekst, dakle, biljne kapi ovdje ubaciti u kategoriju. Nema potrebu za ovim. Šta je ovo? Cijena 10. Ali koji je? Naruči odmah jer se zale brzo rasprodaju. <laughs> Dobar pokušaj, međutim, većina će se samo nasmijati na ovu foru. Dostupne kapi, ovo, ovo nema smisla ova stranca. Zašto imaš shop ako imaš sad ovu formu za naručivanje? Vjerovatno oni koji se jave preko Vibera ovdje i šalje. Proizvodi količina. Nepotrebno. Ovo samo zbunjuje ljude dakle, ove tekstovi trebalo kopirati vamu u kategorije. To ćemo kasnije napisati. Dobro, lokacija, blog, znači shop je sljedeći koji nam je bitan. Ovo ću ostaviti otvoreno i onda ćemo se poslije pauze, dakle, pozabaviti sa e, početna početna stranica e, web shopa kategorija web shopa pod kategorija web shopa sad idemo već u šablone i proizvod web shopa. To ćemo sve izanalizirati i e, pozabavi se s tim stvarima nakon pauzeći. Dobro, početna stranca web shopa. E, da ja pogasim sad ovo sve redom. ovo nam treba ovo smo ostavili zbog onog primjera e, možemo ukratko ovdje napisati e, m, e, pf, kako bi to nazvao meni tačka, meni tačka proizvodi pa bi samo tu napisao prvo da vratim se u normalni modu s pisanjem. Nema potrebe za duplim sadržajem i ovim načinom naručivanja, naručivanja iz SEO gledišta. Tačka moguća je neka specijalna primjena kao, na primjer, Viber naručbe ali opet savjetujemo, to jest veća je korist ukoliko e, tekstove koji su pod meni tačkom proizvodi e, ubacimo u, da, e, u identične identične e, kategorije unutar web shopa nego ovako da stoje. E, primjer, E, primjer, ako neko nije razumio šta mislimo, da kažemo, evo recimo ovo, e, primjer bi tekst sa, tekst, tekst sa t bi se trebao nalaziti na stranici, na kategoriji, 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 gdje nam je kategorija, evo, biljne kapi. U, treba znati u ovaj kategoriji biljne kapi. E, sad će naravno svak pitat na kojem mjestu. E, ispod proizvoda. Ispod proizvoda. Eto. Dakle, kupac ako je već došao do biljni kapi i to ga interesuje, samo ispod treba tekst u VALT koji govori o tome. Ova jedna rečenica... Ova bina, možemo staviti iznad. Znači, osim da malo, jer pojačava značenje, pomaže korisniku da se snađe. Sa sve stanovišta je nebitno je li gore ili dole, bitno je da ukoliko treba da ga ima, a ovdje upravo ova rečenica esencijalna i ima koristi. Od nje mislim da ove ostale dole stvari i nisu nešto bitne, da to neće ni preuzeti taj tekst, jer taj tekst nema nikakve koristi od njega. Ispod proizvoda, u suštini, uvodna rečenica, rečenica koja pojašnjava različitost proizvoda, kao na primjer rečenica, zašto mi ovaj Google Docs ispravlja ovo veliko, kao rečenica t t t t, to ćemo čak i ukositi, samo malo, kao na primjer rečenca, e, bi trebala, bi trebala se nalaziti iznad proizvoda. Ostali tekst je čak moguće i često poželjno, poželjno, poželjno u zagradi ukoliko je beskorisno, beskorisno. E, ostali tekst čak mogući često poželjno, preskočiti. E, predlažemo brisanje tih stranica i 301 redirekciju na kategoriju. Primjer. Znači, u ovom slučaju e, treba ovaj URL e, 301 na ovaj URL. Eto ga, riješeno. Uh, za, sve, za sve, tačke u meniju pod proizvodi, proizvodi potrebno, potrebno, je uraditi isto. Sad ćemo provjeriti da li sam preletio ili nisam preletio. Uh, inače, Damer mi nešto pametuje na čaj, čatu, pa skonta nakon 20 minuta da je pogriješio, pa se ušuti. E, moram ga prozivati, čajevi, eterična ulja. Ovo je neko mislio, vidite, da svi ovi, vidite, samo ima uvodna rečenica, rečenica i koja može u šopu stajati iznad. Upravo smo pravu stvar rekli. Ove refan parfeme, e, ja znam vjerojatno da čovjek ima taj biznis model, ja to ne bi nigdje spominjao na stranci da uopšte to radim, da se tim bavim. A sad ću pogledat koliko refan parfemi imaju onaj e, srč voliuma, zato što u Bosni ti refan parfemi postoje refan parfemi, to su oni takozvani točeni parfemi, razmuta i tako dalje, ne ponižavajući proizvod samo pojašnju, hoću da vam pojasnim šta je to briga mene, ko kakav parfem kupuje, što se mene tiče, možete se parfemi sa čime god hoćete refan parfemi 110 ne znam ja ne bih nik, pošto parfem Možem taj, možda je taj refani i organski parfem. Moguće. Ja to ne znam. E, nisam siguran u to. Ali e, ne bih miješao nešto kao parfem sa organskim proizvodom. Kvariš sebi sliku. E, to bih i dopisao. Znači, to potrebno raditi isto za, pro, za, m, za parfeme posebno za refan parfeme, refan parf, parfeme, parfeme, sav, parf, savjetujemo, savjetujemo da e, ne uvrstavate u ponudu zato što buni Google u kojoj niši se nalazite. Niše organski, organski proizvodi i parfemi, parfemi nisu čak ni u istom entitetu, a kamoli klasteru, klasteru ili e, niši. E, uklonjene, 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 uklonjene url URLove. preusmjeriti putem 301 na HP, na početnu stranicu. Dakle, kad uklonimo ove parfeme i to ovaj URL 301 na početnu stranicu. Prirodna kozmetika da prirodni napici zdrava hrana. E sad, pošto smo našli ovu ovaj prirodnu kozmetiku, možemo parfeme tu preusmjeriti jer je puno logičnije. Stoga ne putem 301 na HP, nego na ovaj URL. Skloniti tačku da se ne bi zbunio programirati. Eto znači ovaj dio smo sklonili. Šta smo sad s tim uradili pored toga što smo mi to sklonili? Vidjeli ste da nema nikakve koristi od toga. E, I sa usability strane, ovo malo što ima rečenica, možemo sve prebaciti u webshop iznad proizvoda, bit će cakum pakum ko bombona. A dobili smo, znači sve jedan link smo ojačali, koji se ovdje nalazi, sve pod, Podebljali smo mu link juice, spasili smo da se raspe na ovi gluposti koje su trenutno tu. A linkovi, ukoliko postoje linkovi na ove strance, u što čisto sumnjam, ide 301 na onu strancu, tako da će biti logično. Dobro, lokacija je na početnoj, ono, ona tačka, jel? Ne, imaju lokaciju. I ovo ćemo spasti. Znači, loka, tačna, tačka u meniju lokacija, nema potrebe da postoji kad možemo linkati na ovo ovdje. Dakle, idemo prijedlog. Meni tačka proizvodi. Idemo sad, nova meni tačka, meni tačka lokacija. Meni tačka lokacija, lokacija, e, pošto, pošto, je lokacija samo dijelim, dij, samo jednom e, dijelu e, publike, to je posjetioca, posjetioca, relevantna, e, relevantna informacija, a nepotrebna, nepotrebna zasebna stranica pod stranica e, savjetujemo savjetujemo da umjesto linka na podstranicu linkamo na e, fold na početnoj stranici na kojoj se nalaze identične e, informacije nakon uklanjanja, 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 iz menija, potrebno je uraditi 301 redirekciju sa, sa lokacija na početnu stranicu. Na, to je to. Nakon, uklanjana izmenija, ne, uklanjana. nakon uklanjanja iz menija, ne, nema uklanjanja, nakon uklanjanja URL-a, potrebno je uraditi, dok e, meni tačku lokacija treba linkati, n, linkati na t, pa hashtag, šta je hashtag? To je onaj enkor unutar e, lokacija da vidimo da li se div tako zove. Ja ću to provjeriti, vi to ne morate provjeravati, ali e, mene interesuje da li ima ovdje e, ID gdje se nalazimo. H2 klasa, nema nikakav ID, imaju samo klase. Znači moraju ubaciti klasu, pišemo u zagradi, da, e, Anchor, e, Anchor ID, anchor ID ne postoji, potrebno ga tek napraviti. Pa imamo i tu instrukciju. Ovo više pišem zbog sebe, kad budemo tekstove, kad budem tikete pisao, neću morati ići ponovo provjeravati Znači radim pola posla tiketa već sad. Dobro. Lokaciju i to smo sklonili. Sad imamo i ovu tačku koja vodi na početnu, imamo blog. Blog ima jako ružan URL, vidite, klasična WordPress greška. Ajde otvorimo da svi vide, znači ovdje ima ovaj slash kategori slash blog. Ovo kategoriji trebate se riješiti toga u WordPressu, naravno, jer je engleska riječ, a ovo nije kategorija blog, nije kategorija u smislu u web shopu, pod stranca je kategorija. Ona jest unutar WordPressa se zove kategorija, ali kategorija kao SEO pojam nije takav. Kontakt, kontakt također onaj, nema potrebe za ovom strancom. E, opet bi se mogle na početnu strancu raditi, kontakt znači ispod i to ćemo napisati. Meni tačka lokacija. E, ćemo, ćemo u kontakt. kontakt. <havjetujemo> savjetujemo, savjetujemo da se uradi isto kao sa meni, sa meni tačkom lokacija. To jest da se sadržaj, da se sadržaj e, LPA koji se zove Slash kontakt, ajde klikni LPA, da se sad LPA prebaci Na HP ispod uh, Lokacije I Polinka putem Ankor Ankor ID-a Naravno Nije ovo sve debelo, sve je mršavo, eto to je to. Riješili smo i tu tačku. Spašavam, znači vidite, spašavam link juice non stop. Akcije, akcija. Ima jedna akcija, jedna jedina. A akcija se nalazi unutar šopa. Da li je nama potrebno to? Pe, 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 pe. E, Ja bih rekao da nema potrebe za tim, Stoga ćemo napisati meni tačka akcija. Akcija e, po našem mišljenju mišljenju nema nikakve koristi niti za korisnike, a niti za SEO e, za ne koristi niti za, od ovog LP-a i potrebno ga je potpuno potpuno ukloniti, ukloniti, a uraditi 301 redirekciju na shop. Stoga ćemo naći koji je pravi shop URL, to je ovaj, evo ga, na shop. Spasili smo još link džusa. E, ja sad ne radim to samo nakon reda radi, nek spašavam. E, I na početnoj stranci nismo analizirali, znači uradili smo VDF i IDF, nismo rekli da li ćemo ovo počistiti. Ovaj dio, pre-futer i futer, e, ćemo raditi onda kada prođemo sve, prođemo sve ovo što imamo vidjeti i onda ćemo se odlučiti za šta vrijedi ovo raditi ili ne vrijedi raditi. Znači ostavim to za kraj. Evo ovdje kaže prijavljaj se na naš newsletter i ostvari 5% popusta. Pa dobro, oni bi trebali ovo u suštini ukloniti i da 10% naspram offline cijena. Dakle, da u shopu pišu o, ovdje sada, evo daj malo jetrije, da ovdje piše prekrižena offline cijena, a da piše online cijena za svaki proizvod 10% manja. I da stvarno kad odeš u radnju, da je 10% skuplje u radnju. To je super bila stvar, jer jedan od razloga i onda ti olakšava život, samo šalješ pakete jer nimaš mušterije koji ti dolaze u radnju. Active liver, dobro. Idemo sad na shop, znači na ovu strancu. Dakle, to smo počistili, dolazimo do shopa, početna stranca, web shopa. To može komotno na novu strancu. Opet me neko zove. Ne mogu sad pričati. Idemo dalje. Dakle, početna stranica webshopa. Tu možemo i par nekih stvari da prvo riješimo. Dakle, ono što smo primijetili, e, vidite gore radno vrijeme i ove stvari. Ajmo se vratiti opet još jednom na početnu, jer ovo sad prvi put vidim. Za početnu stranicu je ok, mislim, da piše ovo, ali ovo sve bi uklonio. Ovo ću sad napisat. Znači, ovo sve na početnoj stranci treba skloniti. Gdje je počet... E, nastavljamo dalje. Dakle, prijedlog. Ovo ću uslikati da znaju na što se odnosi. Traka iznad menija pa ćemo ju baciti ovdje. Moram naći ovdje nekako napraviti. Ova traka zbunjuje, zbunjuje korisnike koji žele online kupiti jer misle da postoji radno vrijeme. Online apoteke, apoteke, Adresa se nalazi na tačci. Na tački na tački. <laughs> u dijelu, u dijelu e, lokacija, a kontakt telefon u dijelu. Nije dijelu, nek dijelu dijelu, dijelu. Nakon, u dijelu e, kontakt. Stoga savjetujemo iz usability razloga i mogućeg manjeg SEO efekta efek, efekta mjereći naš KPI. Naš KPI, nek se vraća gore, nek sam sazna koji je stavlja sajtno iz usability razloga, mogućeg manjeg SEO efekta mjereći naš KPI da u potpunosti, potpunosti uklonimo ovaj dio. Pitanje je sad šta sa pretragom, e, sa SEO ugla, ta pretraga može komotno ostati. Samo da vidimo početnu stranicu, ima taj dio uđi u apoteku, bla bla bla, i da sad ima pretraga ovdje. E, može, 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 korpa, ova korpa mi je čudna, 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 čudna. E, na početno da li ima potrebe za pretragom? Ima. Ima. E, stoga pretragu... E, polje za pretragu savjetujemo da se lokalizira, loka, postavi, pa postavi e, lijevo od meni tačke E, korpa. Od meni tačke korpa. Dakle, tu da ga uvalimo, samo da ostane. U suštini, šta ja sad radim, kažem mu, to je potrebno, da ti to stavi. E, a može se staviti ili ili u e, headeru ispod H1 i mogućeg pod naslova Uh, ukoliko se odlučite, odlučite za tu varijantu, za tu varijantu, uh, potrebno je izbaciti uh, linkove, linkove korpa i CTA button, button, kako se ono zove, uđi u shop, zove? uđu zove, uđi u apoteku, uđi u apoteku, apoteku, da bismo usmjerili, usmjerili fokus posjetioca na link ka, web, ka online apoteci. Dakle, moj savjet bi bio svakako da korpu maknemo na početnoj stranci kao link, svakako maknuti. E, ovdje ovo smo rekli kako treba poredati H1, staviti na sredinu, i bi, postaviti kako treba ispod toga staviti pretragu i ispod toga uđi u apoteku. Sasvim bi bilo dovoljno. E, ili da izbacimo pretragu potpuno, samo stavimo uđi u apoteku, da to bude centralni dio. Ovaj ovdje citat, on je prelijep, ali on smeta, ja bih njega sklonio. Sad ja vama govorim šta bi radio, njemu neću to pisati, nek se snađu, uglavnom što se nas tiče potreban je jedan link u shop. A ako imaju dva linka, e, super. Dakle, on se može odlučiti e, da to ostavi. Potrebno je... Lolo lolo lolo. Da. Da. Povedi se onda da lijevo meni tačke da se postavi umjesto. Umjesto meni i tačke korpa. Ili u header H1 ja, ukoliko su tu potrebno zbaciti linkove korpa c, u d, bravo, odlično, to je to. E, traka iznad menija. Eto, riješili smo traku iznad menija. Imaćemo naravno ovdje tačku pri footer. E, nju ću sad označiti da je ne zaboravimo kasnije na kraju. Početna stranca web shopa, konačno dođu smo do nje. Gasimo ovo. Dakle, e, da bi ovi linkovi ovdje dobili maksimalan link juice, jel? E, potrebno je da ovaj meni ovdje makrijemo. Nema potrebe više za ovim ovdje. Ni uđu u apoteku, ja sam već u apoteci. To vam sve ne treba. Znači, meni ovdje treba, ja sam već u apoteci. E, ovaj link ovdje mora voditi na shop, znači ne na logo. Mora voditi na shop. Ovaj ovdje dio nam totalno kvari doživljaj odaberte kategoriju, nema potrebe. Dakle, svašta nešto ovdje nema potrebe. Hajmo sred prvo link juice. Znači, e, početna stranca web shopa. Potrebno je, potrebno je ukloniti sve top meni tačke i iskoristiti je da prikažemo stanje u korpi. Dakle, ovo sve ovdje brišemo. Sve frup maknemo, stanje u korpi i polje za pretragu. Uvijek bitno. Dakle, imamo polje za pretragu i ovdje stanje u korpi što smo stavili. To je prva stvar. E, nabrajat ćemo ovo tačke, možemo i čak numerirati sa A, B i tako dalje. L -l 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 Drugo, logo unutar bilo kojeg, unutar cijelog web shopa, treba da vodi na web shop, a ne a ne HP. Dakle, i to će sačuvati link juice na shopu. Ne vraćamo sa svakog na početnu. Kad smo jednom ovdje ušli, nema potrebe da se mi vaćamo na onu početnu stranicu, a sve ostale podatke gdje se nalazi, tako da imamo u futeru. Ono što bi moglo na početnoj da nas zanima, ajmo se vratiti na nju, znači sve što bi nas moglo na početnoj zanimati jeste zapravo gdje se nalazimo, koji je kontakt. To imamo u futeru i neko kuđe u ovaj šop, nema potrebe da se vraća na taj landing page. Znači neko koji u shopu nema potrebe da se vraća na taj landing page, a koji je ovdje došao samo ima jedan cilj, vodi ga u shop. I tako i sa link juice Link juice vodimo u shop i tamo nam treba. E, to je dakle taj dio. Ajde da ovo sad pogasim ovdje što imamo i da se posvetimo još tome. E, dakle, to je prva preporuka. Uklon tačke logo da vodi na web shop ja ću ovdje odmah ukucati koji URL, jer imamo pogrešan URL. E gdje ono imamo, negdje smo imali onaj ružni URL uđi u shop. Da, na početnoj stranci niste me napomenuli. Imamo ovaj ovdje uđi u apoteku. Link, to moramo um, riješiti na početnoj. Znači prije što dođemo pri futer uh, pogrešan uh, link na HP. Uh, Zar znači, nismo pisao u drugom foldu nešto? Samo malo nešto je bilo u drugom foldu. U drugom... Da, u dodatno Da, to je samo bila analiza, jel? Potencijal. Da. Umjesto... Naveli smo to već. Dobro. Ali ću napomenuti e, taj dio. Dajme još jednom tamo. Na početku, umjesto na, e, to treba ispraviti. Samo ćemo kopirati ponovo. Ovdje tu, nije pre-footer, nego ovaj ovdje dio. U drugom foldu. E, link koji vodi na, link koji vodi na, tr, tr, treba da vodi, treba da vodi na, tr, tr, i dugme treba biti zeleno, a ne crveno. E, to je općenita usability preporuka. Pišem kao SEO junior, a ne kao Nedim Šabić. Ja to napišem da treba tako. Vi ne smijete pisati tako. Vi morate, pošto niste sigurni u te stvari, napisati da ste tako naučili, a neko ne radi šta god oći. Dobro. Idemo dalje. Početna stranca web shopa i to smo očistili. Sljedeće što nam pada u oči je da su otvorene i kategorije i podkategorije veću. Znači ako odemo u srce i krvni sudavi to se neće posebno nešto razotkriti. To, pazite, znači ovaj sidebar se nalazi tu kad uđemo u kategoriju nema ga. To je greška. Pa pošto radimo sad početno, znači možemo već sebi zapisati Uh, kod kategorija, tipa napravit ću odmah ovdje listu sebi pa ću se kasnije posjetiti, uh, ne postoji sidebar koji se nalazi na početnoj strani web shopa, a trebalo bi da je prisutan. Sad je pitanje, pošto ovaj shop nema nešto puno kategorija, jel'o? Da li ćemo mi sad sve linkati ili ne? To sad zavisi od srč volijuma ljudi. <kuh> znači, od srč volijuma zavisi... Uh, ako, ne može se kategorija zvati hemoroidi. Tu ćemo sad i pisati o tome. Dakle, odmah da upišem. Uh, Logo on treba ovdje, uh, Da. Uh, imena kategorija, a s time i ne, ovako je, a s tim, a s tim, a s tim je i linkovi, linkovi, to jest ankor tekstovi, ankor tekstovi, ankor tekstovi, e, nisu idealni. Kategorije, kategorije se ne mogu zvati, ne mogu zvati hemoroidi, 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 jetra, e, jetra i da e, Dobro. E, sad, šta je to? Prirodni lijek ili šta je? Moramo naći pravi naziv. Ajmo tražiti hemoroidi. Hemoroidi, naši najdraži hemoroidi. 4400. Hemoroidi liječenje. Dobro. On pokušava, on misli da može e, sa ovim člankom, e, sa ovom kategorijom da renkuje za hemoroide. To mu moramo pojasniti. Dakle, ima jednak, ne... ne nisu idealni, kategorija se ne mogu zvati hemoride, jetra i tako dalje. To su nazivi e, za blog članke koje treba napisati ili su već napisani e, da bi informisali e, potencijalne kupce. Kategorija treba da opiše proizvode, proizvode koji se tu nalaze. E, da vidimo, He, vanjski simptomi liječenje. Liječenje, prirodni lijek, hemoroidi, prirodni lijek, da. E, dakle, preporuka je, opća preporuka, preporuka, preporuka za takve kategorije, kategorije jeste, da preimenuje, da se preimenuju, preimenuju, preimen, preimenuju, u prirodni, prirodni lijek za, pa onda ovo se zove placeholder, mjesto u kojem se e, stavlja stvar, prirodni lijek za neku bolest slash simptom. Dakle, u ovom slučaju, Kategorija se treba zvati, treba zvati prirodni, prirodni lijekovi, lijekovi prirodni lijekovi za hemoroide. A na primjer kategorija med nema predstavlja predstavlja proizvod, a ne simptom. Stoga može ostati takva kakva. Jeste, ja to ću pitanje uslijediti vrlo vjerojatno. Dakle idemo ih ganjati šta je realno. Znači real, realnije je da ovaj web shop se rangira za prirodni lijek lijekovi za hemoroide, nego za hemoroidi. Jer hemoroidi je očigledno informativni kveri, ne očekuje web shop listing kada googlate za hemoroide, to googlate sad kod kuće i vidjet ćete e, da kad ukcate hemoroide dobivate informativne članke, ne očekuje Google, dakle, e, evo ja ću raditi, evo, u Njemačkoj, hemoroidi, samo da vidim, evo, liječenje, simptomi, kako sam izliječio, nećete naći ovdje neki šop. A za e, prirodni, prirodni lijek, hemoroidi, jel, evo, imamo odmah par šopova, imamo i čak e, recepte. Prirodno liječenje, opet ovaj gig, hr, radim ovo, kreni, zdravo, i ovo ovaj je članak. I ovdje dosta ima informativnih članaka, tako da... E, vjerovatno nema nekog šopa koji to dobro radi kako treba pa prikazuje ovo. E, jasna je namjera nama u glavi hemoroidi, informacijski kveri, ovo je prirodni lijek, lijek za hemoroide, e, je m, transakcionalni. I miješ, miks, i može biti informativno da se ljudi prvo informišu, a kad se informišu vidi da to ne mogu sam napraviti, onda je transakcionalni, razumijete? Znači, njegovu namjeru preokrenemo. E, zašto sam stavio lijekovi? Zato što mm, imamo više proizvoda. Možete vi kategoriju nazvati prirodni lijek za hemoroide. Nije, za hemoroide, nije problem. U tome ranking će biti isti. Ja stavio jedninu i množinu i neko je opet pitao pitanje uvezano za padeže. Google ti zna sve pateže, piši u prirodnom načelu i on će skontrati o čemu misliš. Dakle, prva stvar koju trebamo počistiti, jeste ne valjaju nam ovi linkovi. Bilne kapi u redu, čajevi u redu, samo što čajevi imaju 54 čaja, imaju, a nemaju kategorija. Savjetujemo, kategorija čaj ima čak 54 proizvoda, a nema podkategorije. Savjetujemo da i čajevi imaju određene kategorije. E, sad mogu bi ja istražiti koje ja njima čajeve savjetujem i tako dalje, ali e, nemam sad vremena za to. Vi to možete rad, dakle da mu sugerišete, kažete ok, pregledao sam, imaš e, dosta ovi, dosta, evo recimo herba vitas, da se ovdje pomijeni. P, e, evo daću mu prijedlog čajeva, imaju određene kategorije e, kao na primjer po proizvođaču, po proizvođaču herba, nije herba life, nego herba vitas, vitas ili po namjeni čajevi za mršavljenje. Dakle, da tako podijeli i onda će biti korisnije, jel? Na što ciljam? Ciljam da e, vidimo da li ovo vrijedi ovako ostaviti ili ne. Odaberte još jednom ovdje ove kategorije, to ćemo dolaziti do toga, nema koristi od toga. A najviše link juice-a sa početne stranice jedu ovi ovdje ovi tagovi. Pitanje je koji tagovi trebaju ostati, a koji ne. Završit ćemo ovu strancu koliko god mogu pa ćemo ići dalje. Dakle, hemoroid, menopauza, oči i tako dalje. Dobro. E, odmah bacamo se na ove stvari. Mislim da smo im sve rekli šta treba trenutno. Moguće je... Trebamo napisati, dodat ćemo. E, moguće je da i druge kategorije imaju smislene podkategorije ukoliko se tamo nalazi e, više od e, 20 proizvoda. Prilike, znači, trebalo bi imati nekih 12 sličica po, po kategoriji, da vidim kako je kod njih, šta smo bili, čajevi, evo, 2, 4, 6, 12, jest, 12 slikica, znači, nalazi više od 24 proizvoda. Dobro, i tako će lakše Google naš, Pošto je, ćeš, ako izgubiš paginaciju kad uđeš u podkategoriju, to ti je super stvar. Znači cilj je, možemo ovdje napisati, e, optimalno, optimalno bi bilo ukoliko niti jedna podkategorija e, nema paginaciju. To bi bilo optimalno, zato što su onda svi, nema ni jedan proizvod koji je na drugoj stranci koji je zapostavljen link juice -om znači svi su odozgo fino raspoređeni e, dobro e sad je ovo ovaj boks imam problem sa e, ponavljaju se stvari hemoroidi i tako dalje e sad šta uradite? Mora malo razmisliti da ne bi nešto lupio. Moramo vidjeti, dakle, ako imamo ovdje jetra, kosa, mršavljenje, sve imamo tu. Dodaci, prehrani, Mršavljen, da ništa ovdje ima. Je li onaj čaj za mršavljenje ovdje? Nije. bi sad napomenuo bitno je bitno je da e, proizvod proizvod se ne nalazi više da se jedan da bitno je da se jedan proizvod e, ne nalazi istovremeno istovremeno u više kategorija nego samo u jednoj a zavisi zapravo da vidimo kaka, kako im je riješen URL. Sad dolazimo do URL-a. Evo uzmijemo ovdje menu pauza, kapsule, uljeno čurka, da vidimo shop. Evo ovdje nije toliko, nije to problematično. Znači taj dio nepotreban. Bitno je da imamo samo jednu bolest. Zašto nije nepotreban? Zato što u, u URL-u produkta, što je dobro urađeno, E, nema dio URL-a kojoj kategoriji pripada. Kad bi svaka kategorija imala svoj URL za proizvod, onda bi to bio duplicate content. Hajmo nazad. E, sad šta ćemo sa ovim tagovima? Ajde da čujem šta ste vi rekli. Da vidim. Mhm. Ništa, vi samo čekate da uradim, dobro? E, amonijak, mišići, mršave, promuklost. Da li ovo sve ima ovdje? Kosti, izglove, Nema. A šta kad kliknem, evo, šta je bilo? Vaginalna higijena, odličan. Med, menstruacija, šta nema? Grlobolja, ima li iđe ovdje grlobolja? Grlobolja, grlobolja, ima kosti, globovi, prehlada. Nema, ima li glavobolja? Ajde da vidimo grlobolja. Šta tu na grlobolji? Sprej za grlo. Gelovi, masti, čajevi, to. Dobro. Znači ima koriste od ovoga, ali moramo sljedeći. Dakle, box e, imate problem sa e, Potrebno je, potrebno je očistiti, očistiti, od duplih, od duplanja sa kategorijama. Primjer, imamo kategoriju, kategoriju med, a imamo i kako ovo, oni zovu, šta je ovo, tag, šta je, kako URL, oznaka proizvoda i oznaku proizvoda, proizvoda Med. URL-ovi za bolje razumijevanje. Razumijevanje. Evo ga. Znači da ubacimo. Evo ga med. Šta dobijemo. I koliko imamo? Osam rezultata. Med nešto. A ovdje. G med, med, medovi. Evo ga. Osam rezultata. Također. Evo uočavamo, uočavamo da su proizvodi identični i ovo predstavlja, ovo predstavlja dupli sadržaj. I o, o, zbog e, rasporođenja link džusa, džusa, to jeste jačanja e, strukture webshopa, možemo i napisati ovdje u zavre. link strukture web shopa. Što mi ide na živce što ovo veliko ostavlja. Može se popraviti. Sto puta sam popravio, ali opet me vraća. Ovo će nas provjeti danični ovo zbog raspoređenja link strukture e, ve, web shopa. Postoji mogućnost da se putem e, canonical canonical taga e, to riješi, ali od te solucije zbog e, link džusa, džusa vas odvraćamo. Odvraćamo i e, savjetujemo da uklonite duple pojmove. Uklonite duple pojmove. E, da, i sad još jedna bitna stvar. Prirodan lijek za, da, amonijak i to. E, na tom spisku, na ovom spisku, na ovom spisku spisku potrebno je, potrebno je ostaviti samo e, simptome, to jest bolesti, a ukloniti e, ostale tačke kao amonijak. Ja ne znam zašto bi to neko... Amonija, to su za kosu. Da, nema to smisla. Dakle, ostaviti te e, maksimalno 3, 5, 7, 9, 11, 2, 14, 16, 17, 20, 22, 24, 26, 27. Maksimalno 20 komada ostale maksimalno tu treba da se nalazi nalazi 20 komada oznaka oznaka proizvoda. Dakle, da smanjimo link juice koji ide tamo, a e, ti landing page e, zapravo a tagovi trebaju da glase e, prirodan lijek za e, grlobolju, za pa, bolest, ja, za bolest, simptom, simptom. Mm, to ćemo odmah odvojiti u novi red. A tako treba prijavljati za bolest, simptom, e, umjesto samo ime simptoma, ptoma, a na landing page tih oznaka proizvoda, title i h1 trebaju da budu identični kao e, ime taga, dakle, prirodan lijek, trr, jer to će neko traži. Prirodan lijek za glavobolu, prirodan lijek za ovu, prirodan lijek, iako ima male šanse da sa tim e, sajtovima dogura, znači sa ovim oznakama, evo kašalj, može dopisati tekst i to ću vam sad i savjetovati. Međutim, međutim, ovdje je nužno napisati ozbiljne tekstove da bismo imali šansu za dobar ranking. Ukoliko nemate namjeru ili sredstva da pišete, pišete te tekstove, slobodno uklonite komplet boksu. Znači, ako neće pisati, dakle, to nema potrebe e, da e, bave se uopšte tagovima, jer ovdje treba napisati. Dakle, suzili smo taj dio. E, sad ide ovaj desni dio koji vas većinu, jel, interesuje, a to je, dakle, tačka F. Tačka F je, glasi, e, raspored e, glavnog dijela početne stranice šopa e, nije idealna, ideal, idealna, jer odaje utisak da je šop prazan nakon e, da je šop prazan i inače nije ja opet vadim se kao junior sve, inače nije najbolja ju, najbolja usability praksa koja je opće poznata. Uh, iz SEO razloga vam savjetujemo, savjetujemo da na početnu stranicu uh, shopa samo stavite 20 najprodavanijih proizvoda uh, uh, kao Featured Products. Featured Products uh, to jeste uh, najprodavaniji Jo, kao features product, Tačka. To je dakle prvi dio. Dakle, ovo vamo što su oni ovo sve stavljali, nema potrebe za tim. Idemo 12 najprodavanijih proizvoda, do svi ostali proizvoda Google će doći puta menija. Jel? Tako raspoređujemo link juice, 12 najprodavanijih e, proizvoda ćemo pogurati link juice a nema potrebe da izlistavamo dole sve što imamo. Zato služe kategorija. Čak ti pod kategorije sjećate se da idemo na e, no indeks pod, pod strance kategorija, jer već te stvari imamo indeksirane u kategorijama. Ako se sjećate, ako ne sjećate, pregledajte predavanje. Dakle, da nama je cilj da Google indeksira sve proizvode. Možemo ovako napraviti da na početnoj uzmemo sav link juice i danemo na 23 bespotrebne strance to sve i da ode to, Možemo link juice proslijediti na kategorije što je pametnije, onda ima više link juice i unutar kategorije e, na proizvode. I te proizvode, te strance na kojima u kategoriji, dakle evo da uđem u neku koja je bila ono sa puno. Je li imunitet imala puno? Nije. Ja. Medovi su imali 8, prirodne boje za su 12, ja, ovdje nemaju drugu strancu. Da, 9. Koja je bila? sjećao se koja je bila stranca koja je imala malo više proizvoda. Evo je 32. E, vidite, znači uđem u kategoriju, sad Google pustim, evo ovdje je greška, jel? Vidite, greška je da je no index. ovo ne smije biti no index. ovo je index, index follow, i svaka sljedeća stranca i druga i treća su index follow. A, ako imamo podkategoriju kao u slučaju ovome je ovdje, imamo herba med, možemo da ovu drugu i treću stranicu ne indeksiramo, da idemo na no index, zato što smo već indeksirali proizvode tamo, a nama je samo bitno da nam pod kategorija uđe zbog keyworda unutar Google-a. Ako to nije jasno, javite kasnije pa ću to pokušati još jednom objasniti. Dakle, početna stranca nema potrebe da ide na sve proizvode. Kategorija, znači kategorija bilo koja, ide sve na indeks i sve na follow da bi uzeo sve proizvode. U podkategoriji prva stranca ide na indeks no follow jer nema potrebe da ide na te proizvode. Ali prvu strancu zbog kategorija i link juice isto idemo, znači indeks follow. Ali drugu stranicu, na koja je zapravo identična prvo iz Google, iz google e, znaka, idemo na e, no index follow. Jer nam ne treba to u google niti ima se tu šta posebno indeksirati, samo gubimo budžet. Dobro, na tom ćemo doći očigledno sutra, danas nećemo stići. I e, ovaj dio, dakle ovaj tekst ovdje, dobrodošli je najoptenudniju mogućnost ako ne prođete, pronađete proizvod, sve to ne treba. Znači, ništa to ne treba, ovo sve što sad stoji nema potrebe. Dakle, <hkuh> ovdje ćemo naznačiti, dem, posljeg, glavne, evo, evo, da ne postoje, raspored glavno je, ni pošto, ni pošto, ni pošto staviti 12 proizvoda, proizvoda na akciji. Uskličnik. Znači, Link Juice nas ne interese da proizvode na akciji, nek proizvod koji nam donose najviše u love. E, I to smo onda sredili. Imamo dakle ovdje onda 12 proizvoda. To će onda izgledati ovako, hajde da pokušam ovo skloniti, da budem neki glooming e, glumim programera. Page description. Šta to sad maknem, šta će biti? Evo ga, Super. E, to bi bilo. Znači, ovako bi trebao šop na kraju da izgleda. Evo, 12 ovih rezultata. Bez dole ovoga, smanjit će se broj tagova i to će biti kod cakvom pakum. A ovo, filtere ove nema, ne moraju biti. I sad imamo uh, jednu stvar. Zašto nama, ren... koji ranking ganjamo mi uopšte sa, sa početnom strancom šopa? E, tu idemo dakle. Podcrtati to, jel? E, primarni keyword, keyword, keyword našeg web shopa je, shopa je online biljna apoteka, biljna apoteka, e, biomed, biomed šta smo stavili, ono još, Du, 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 Dostava za... Sad može stat, pošto nema dostava. Unutar 48 sati. Mislim da to može stati sada, da izmjerimo. Može. Eto, odlično. Dakle, mi ganjamo primarki u web shopa je online bilna apoteka, a title tag i H1 trebaju da glase a title tag bi radije samo stavio, dok H1 treba da glasi online bilna apoteka. biomet. met. Eto ga. E sad vi pitate, da li se sad to kosi sa onim sa, na početnoj stranci? Upravo tako. Znači moramo na početnu strancu, gdje nam je početna stranca. Evo je ovdje. Traka iznen menija, bla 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 bla. Pri footer, pogrešan link. I ovdje kažem, treba da u drugom foldu treba da crveno. Tekst. Tog tog dugmeta treba da bude online apoteka. Online apoteka. Online biljna apoteka. Biljna apoteka. Dakle, tu ćemo staviti do znanja da taj keyword mi prosleđujemo na web shop. Znači, s početnom, uglavnom, glavni cilj nam je uh, biljna apoteka, i biljna apoteka Sarajevo, a za online biljna apoteka e, ganjamo više shop. Dobro, znači tako smo da stavili Google znanja da, e, da, da kredibilitet za ovaj ključni pojam prosljeđujemo u shop. S time shop postaje to što treba i ovo će imati efekta. E, dobro, e, meta description treba napisati, jel... Meta description. description, treba da glasi, dvotačka, pa ćemo uzeti ovaj ovdje meta description i preraditi ga. Dakle, jer sad ne nudimo ništa offline, treba da glasi, veliki izvor biljnih ljekovitih naručite online plate, pozivite... Da, evo ga, znači ovaj dio ne treba. E, I ovdje ćemo, možemo sad napisati, ponoviti, e, dostava unutar 24, 48 sati širom BH. Tačka. Eto ga. E, veliki izbor. E, Da, može. Znači, meta description smije biti čak i duplikat, nije korisno, ali u ovom nije sad duplikat i proširilo su na ono što nam treba, cakum pakum. To bi bilo sve što se tiče početne strance. Eto, e, ovoga e, web shopa i sutra ćemo onda nastaviti, pošto smo već spremni za pitanje odgovor, nastavit ćemo sa kategorijama, pa ćemo s podkategorijom, s proizvodom, pa kad završimo jednog dana, onda ćemo održati pitanja i odgovore. A ako želite, možemo i sutra održati pitanje od odgovore do ovog dijela koji smo do sad radili, pa da nastavimo onda poslije pitanja i odgovora. E, od, tu ćemo napraviti anketicu. Tu, na to pitanje koje sam sad postavio, da li sutra da bude e, pitanja i odgovori, da ili ne, bit će anketica, e, pa vi recite da li vam je potrebno pitanje odgovor ili da nastavimo s ovim. A prije toga da se pitanjima. Dakle, nećemo tek tako brzo završiti kao što smo zamišljali. Meni to nije, nije bitno, bitno je da uradimo kako treba. Vi naravno sad se, sebe pitate, pa dobro, mogu li ja to tako kvalitetno napisati ko što je Nedim već napisao 14 stranica, jel? E, naravno da ne možete. Ali o, glavne stvari morate primijetiti, znači glavne stvari morate primijetiti morate se udubiti u stvar, mora se vidjeti da ste razumjeli stvar, jer ako to ne uradite, ima ovih alata za koje je neko jučer pitao, pitao je ima li neki besplatni SEO alat, ja mogu da ukcam da on meni uradi SEO audit, kao Screaming Frog što radi, ima takvih besplatnih alata, i problem je što dosta i SEO agencija ovih indijskih, tako re, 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 rečeno, koriste softvere koje automatski izgenerišu neki SEO audit. Kao ovdje su ti dupli title tagovi, ovdje ih uopšte nemaš, ovdje ti H1 predug, ovdje ti meta description predug i to. Šta ja mogu s tim što ti meni kažeš da meni meta description predug? Ti meni trebaš reći šta trebam da napravim. Title tag mi je onaj prazan, pa dobro šta trebam tu napisati? Neće ti to ta skripta nikad reći i neće uključiti mozak da uradimo ove stvari koje smo sada uradili. Dakle, opet ponavljam, najbitniji SEO alat. Ding dong. Dobro, iben se usušlo u usta i više ne mogu. Pravimo ovdje kad idemo na pitanja. Vi ćemo, ćemo sutra pitanja, odgovor bit će u anketi. Hajmo sad da vidimo šta pitate. A ja moram potvrditi Da li se može pojme početak škole za 17 je iftar u 19.30 teško je za organizaciju. E, ne bih, jer onda će biti tamo vamo. Iftar, za one koji ne zna, iftar je kad prekida se post, kad se jede. Trenutno u Bosni je u pola osam, pomjerat će se naprema nazad, tako da nije problem. A ja ću ispoštovat e, da u 19.30 budu pitanja, dakle predavanje će završiti. Kad te žena zovne, ti možeš ići jesti. Dakle, u 19.30 bit će gotovo, bit će pitanja, pitanja možeš pogledati i na YouTube-u, a zbog drugih ljudi koji su navikli od 18 do 20 i piše na svakom baneru da je 18 sati i što se ne prilagođavam svi, niti jednoj religiji, ostaje ovako kako jest, kako svugdje piše, a ja obećavam da sutra će biti gotovo 19.30, počinju pitanja i ko hoće u Bosni da iftari, može ići iftar, pitanja možete kasnije gledati. Tako da taj dio smo riješili. Idemo dalje. Početak istraživanja sajta je rađen kroz Google Search Console koji si imao pristup. Kako se radi SEO audit? tako nemamo Search konzolu koja nam kaže koji... Pa, kako ćeš raditi SEO audit? Pa fino, uzmiješ ono što ti e, Semraš kaže. Semraš ti kaže koje imaš pozicije, e, na kojem je mjestu, pokaže ti low hanging fruits... Kao što je e, i meni pokazao, ja sam iskoristio Semrašov low hanging fruit da mi pokaže ko je šta je na drugoj stranci. Onda sam samo kroz Google Search konzolu se uvjerio i pogledao koji od njih zapravo nema CTR i tako dalje. Koristiš ono što, čim se možeš koristiti. A pošto su ljudi spremni, plaćaju ti, znači te plaćaju da radiš SEO audit, normalno da ćeš imat pristup sve, svemu tome. Sad za ovaj test, da li svak uopšte ima Search konzolu ili ne, ne znam. Vidjet ćemo, uglavnom parola je snađi se. E, da li se volimo sem rašom ili seo lajzom? Pa ne možemo se seo voditi, možemo se voditi samo sem rašom. Ja. Koriste bilo koji alat, sve vam je pokazano. Malo uno, pratite stvari skontaćete. se na pitanje od jučer pošto nisam stavio primjer. Kako mjerimo uspješnost seo auta za blog, na primjer? Uspješnost seo audita. Kolega, e, jučer sam objasnio dao je ovaj Biomed nama prije četiri dana da ovo radimo. Pogledamo tu tačku unutar google I kad počeli im se ovaj audit, oni implementiraju, prođe jedno, 2-3 sedmice, mjesec, pogledam onda gdje su na google po visibility -u. I vidiš razliku između onoga gdje si bio i gdje si kasnije. I to ti je onaj kako mjerimo uspješnost. Eto tako, prije i poslije. Vrlo jednostavno, putem vidljivosti, a još bolje putem tvojeg kpi koji si dogovorio sa klijentom. Znači, odješ u Google Analytics, u ovom slučaju kao što sam jučer pokazivao, Odeš u Google Analytics, vidiš tipa da do momenta kad smo krenuli rad audit, dnevno je bilo najviše pet prodaja, kad smo završili, odjedno ima svaki dan pet prodaja. Opa, znači nešto smo dobro napravili. Naravno, pod kanal Google Organica, ne općento, tu vidimo dakle šta se dešavalo. Zašto sad on meni miješa reporte, boga pitaj. Source medium, Google organic. Evo ga. I e, vidimo da imamo tu, možemo prikazati. E, Golove. Selecta metriku, ovdje ima neđe gol. Gol set, evo. Gol 2 i gol 1. Evo, prikaz, sad ne znam koji je njihov tačan. Ti kažeš jedan od njih i vidiš dakle, šta si napravio, da li putem google ima sada, možeš i conversion rate pogledati, a uglavnom gledaš da li si napravio više prometa nego prije. A pošto pitanje uće postavi, sam ti isto rekao, idemo dalje. Da li je ok da title tag bude online biljna apoteka jer postoji i fizička lokacija. U naš title tag nije online, nije online biljna apoteka pitanje šta gazda hoće ako gazda hoće da preko stranice ima samo online narudžbe onda samo online narudžbe šta kaže interes koji je za konkretan blog aha dobro evo otvorit ćemo vratit ću se na ovo pitanje koje sam sad započeo ja ne vidim fali Malo šutim jer ne znam o čemu se radi. Časopis o slobodnom softveru. Valjda, aha, vjerovatno misli na open source softver. Dobro. Prodaje li se ovdje šta? Ne prodaje. Jel, nema ni reklama. Pa ovdje bi bio onaj, uh, Pošto se ništa ne prodaje, nema reklama, vjerovatno nema ni newsletter, jel? Prijeva za nove stima. Koliko je sad to bitno? Mislim da ovdje KPI bi bio broj unikatnih posjeta, znači ne u ovom slučaju. Da prodaješ oglasni prostor, bio bi broj impresija ili, i, i čak broj impresija po korisniku koji dođe putem google u suštini ovdje broj posjeta da li sad unikatni ili neunikatni nije bitno ne vidim nikakvu drugu stvar koja bi trebala ovdje biti mjerilo jer ništa se očigledno ne prodaje nema oglasa i tako da su oglasi kažem ti oglasi su puno bolji ako ima više impresija pošto nema oglasa to je to nadam se da sam odgovorio da, da li title tag može biti, zavisi šta gazda hoće. Ako gazda kaže da mali napravi online shop, da samo online prodajem, da nije veze s radnjom, onda može. Ako treba i radnju da predstavi, onda ne može. Da li je izrada web sajta uvijek za polaganje ispita? Nije. Da li je potrebno našnjavati u auditu pojmove kao što su CTA, bottom link, juice, tako nije. Da li se audit šalje mailom, pdf ili štampamo pa na sastanak? E-mailom šalješ u PDF, tako je. Znači, doćemo do toga, ja ovo sve spakujem u PDF, pošelim klijentu. Tako je. Znači, šalješ e-mailom i onda dogovaraš sastanak na kojemu objašnjavaš. Najbolje je da su tu i programeri, i dizajneri, svako misli da treba nešto da kaže i onda ti njima objasniš, izađeš susret, govoriš na pitanja i tu pojašnjavaš pojma. On pita još šta je ovo, šta je ono, šta je ono, sve to objašniš. Unutar sastanka, na, u PDF nestaje, ne, ne vršiš ti edukaciju, nekoga, nek ti radiš SEO audit, pišeš razumljivim jezikom, ali pojmove kao što su KPI koje se uči na prvom času fakulteta ekonomije, nema potrebe da pojašnjavaš. Isto kao link juice, ne moš to pojasniti, sve da hoš. Ako je stop menija, u webshopu shopu izvršimo sve i ostavimo samo pregled košarce, a log unutar web vodi na glavnu stranicu web shopa, a ne cijelog sajta. Šta time ne sprečavamo vrančanje link juice na HP? Šta time ne sprečavamo opet pitanje, ljudi moji, pište, ono, razmislite kako pitanje. Kako onda izbjegnemo da nam na onom točkastom diagramu HP ne bude manja točka? Ko kaže da ne treba biti manja tačka? Gdje su pare u raz? su pare? Pare su u web shopu u kategorijama. Tu su pare. Zašto? Veliki search volume. Odlučio sam da vam svakako održim još jedan čas link džusa. Možda sutra uradimo pitanje, odgovore, zavisi kakav vam bude onaj odgovor, pa ću uraditi jedan čas ponovo link juice da vam objasnim, pa da onda idemo dalje. Jer očigledno ja to nisam dobro pojasnio, ja sam kriv, niste vi, a, e, dakle, bitno je da link juice bude tamo gdje je lova. Ako je lova u proizvodima, tipa <kuh> Apple, Apple of site bi trebao da ima fokus na određenim proizvodima koji su im bitni, jel'. E, interni fokus, interni link juice, jel? Bi trebao biti tamo na proizvodima, a ne na brendu. A u glupi Apple primjer, baš sam bez veze, zaboravite primjer apple Apple je specijalan slučaj u sto načina. Dakle, idemo tamo gdje nam je lova. Lova je tamo gdje je veliki search volume, tačnije gdje je nam je već, ve, velik conversion rate. Što znači, u pripremi uvijek je dobro, ako imate dobro klijenta, reći mu, daj mi pristup Google adwords da vidim šta tebi konvertuje. Ako je palio AdWords, daj da vidim šta ti konvertuje, koja ključna riječ ti ide najbolje i prema tome se optimizirati. Ako nije zaboravio neke bitne ključne riječi, što se kod ovog slučaja može desiti da je bio med zaboravio, jer određene stvari nije dobro složio. Ali idemo u Google AdWords, vidimo gdje je conversion rate najveći i gdje je nama najviće prometa donosi. Ganjamo te ključne riječi i onda raspoređujemo link juice. I vidimo u globalu da li su to kategorije, da li su podkategorije ili su proizvodi. Ili je neravnojeno raspoređeno i tako dalje. U ovom slučaju kod njega e, će vrlo vjerojatno biti neka kombinacija, ne znam još tačno, ali početna stranca sigurno neće biti. Znači, neće biti glavni kivor biljnja apoteka. Ako se sjećate, najjačiji moj keyword bio rujanica i sve oko rujanice. Čaj od rujanice, ono od rujanice, ovo od rujanice, Znači idemo baš na, na proizvod, čaj od rujanice i tako dalje. Moramo se brinuti da dole dole dođe link juice, a pošto proizvodi u prosjeku većinom imaju dakle manji search volume od onoga što je u kategoriji definisano kao keyword, link juice ide u kategorije i spušta se na proizvode. A kad bi nama glavna ključna riječ bila na početnoj biljna apoteka i to konvertuje i to je najjače, Onda bi morali pripaziti da link juice na početnoj bude dobar. To bi riješili tipa nekim dodatnim linkom. Evo meni se štampač pali pa će malo zujit, odlično. E, I onda bi se potrudila bude HP. U ovom slučaju HP nije toliko bitan. Da smo mi neki uh, sajt kao recimo, uh, šta da otvorim, bože. Evo, jivo.com. Znači, software za čatanje, live chat na sajtu. Jel? Njima je glavna početna stranca Jivo live chat. Jel se zove Njima je najbitnije da oni budu za live chat nešto na Google. Vidite i u tajtlu live chat software bla bla bla. Njima je bitno, pošto im je glavna stranca, glavni keyword, njima je to najbitnije, a ne nešto ispod. Što kod čopova rijetko je slučaj evo i u onom shopu, da vam ne otvaramo, ono sam poslugu, možete sami, isti je slučaj. Nije toliko bitan shop homepage ili homepage od, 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 brenda, više su bitnije kategorije i na kraj krajeva u onom slučaju recimo recepti ili tako nešto. Sve zavisi, šta, znači moramo, zato sam, sjećat se da smo sad vremena samo pričali, prije što sam prvo slovo stavio u SEO Audit morate potpuno razumjeti, zato je SEO malo teži jer ne možeš biti glupan da radiš. Moraš poznavati ekonomiju i, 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 biti taj koji definiše KPI-eve. Ako ćeš biti jedan od onih SEO, to su ti glupi seosi si što ja zovem, što ubace u neki alat i onda ti isprintaju PDF u PDF-u 60 stranica, ovdje ti H1 kratak, ovdje dug, ovdje ti fali link, ovdje je 404, ovo ovako, ono, onako, ali nema ništa, nije niko udubio u to. A moraš se udubiti da bi na kraju bio uh, efekat. Pazite, vi možete napraviti e, za par sati sto glupih SEO audita pomoću raznih alata. Poslati to klijentima kod nekog nešto koristi, kod nekog ne koristi. Ali ako radite ovako na nivou kvalitete koju vam ja sad predstavljam ovdje, koju ja smatram da treba raditi Unior SEO, ne naravno ovako opširno što sam ja sad uradio, ja vam samo govorim da vidite do, koji bi maksimum ovo bio jedan od najboljih junior SEO audita koje sa vama sad radim, zato što razumijeva cijeli proces. Ali ne može junior SEO razumijevati cijeli proces, ali se mora udubiti. A šta se dešava? Vi uzmete ovog jednog klijenta, e, zato kažem ne radite jeftino, ti glupi SEO oni to rade po 50, 100 eura, šibaju te reporte jer oni samo klikaju u alatu, eksport i šalji dalje. Ovaj vakav će koštati 600 ili 800 eura, junior seo audit, treba odvojiti vremena nekoliko dana da to napraviš kako treba, ali na kraju klijent će imat uspjeh. I onda se dešava da će on na večeri sa drugim gazdom reći je, imam ja nekog e, momka koji je meni to radio, neku curu meni je to radila, e, imao sam veliki uspjeh, diglo mi je prodaju. Pazi, to je najbitnije na tim večerama između direktora, da oni između sebe kažu da je ovaj pronašao novi metod, da mu je diglo šta? Prodaju. Znači, njemu keš dolazi i on tebe gleda kao zlatnu kravu, kao izvor keša. Ti znaš način kako da on dođe do više keša. I onda više nije upitno je li to 600 ili 800 eura, zato što ti je dobio preporuku i vrlo se tvoj rad proširio. I bolje je napisati vaki 4 mjesečno i uzeti četiri puta 800 eura, i imati zadovoljne klijente i s vremenom rast i više naplaćivati, nego napraviti svake semce 20 onih poklikanih po 100 eura ili po 50 eura. I to ne čini nikakvo zadovoljstvo. To može svako, znači to može robot napraviti, zato postoje skripte. To skripte same urade, nema potrebe da ti to nešto šalješ. Većina ljudi koje se meni jave iz tog srednjeg sloja, kažu meni je taj neki seo stručnjak poslao neki pdf, ja otvorim PDF, tu izgenerisani report iz Search Metrixa, Sistrixa, ili bilo čega. Ne, to nije, to nije SEO audit, to je SEO report. A SEO report je za svakoga. Malo sam se raspričao, a uh, hvala ti na pitanja, ali sad znate. U kojem trenutku i da li uopće trebamo klijenta reći da stranca je očajna i ne. I umjesto da ispravlja sve greške da isproba napraviti, ne, nikako. Znači, uh, kad je ova, recimo, stranca nije očajna, nije, ova stranca nije očajna, on nju vrijedi ispravljati, e, iznova sve praviti je jako mukotrpno i pitanje koje će tebi klijent postaviti e, jeste, a ko će to sad to meni sve napraviti, ko će to voditi? I onda ti kažeš, eto ja ću ti pomoć, ovo ono, i uđeš u projekt management i vodiš online projekat i čuješ se s dizajnerima, s programerima, ti kažeš se, pa ja sam ljud, ti sve šta je sad ovo, moram voditi, o tome ko je dokle došao a kad je stvarno katastrofa, sajt možeš mu reći, ej, znaš šta, hajde vi da napravimo neki novi, ljepši, bolji, pa ću ja na test serveru, kad vi to sve napravite, znači neće mijenjati ovaj sajt, nego će raditi onaj novi sajt, e, vi to uradite na test serveru, pa ćemo onda uraditi relaunch ili redesign. Međutim, i to ste pitali uče, redesign SEO, relaunch SEO nije za juniora. Vi kad nađete na strancu koju ne vrijedi optimizirati, nego samo vrijedi ponovo praviti, vi u tom slučaju šaljete to medijoru da radite. To vi ne radite. Jer ćete zabrljati, dobit ćete otkaz, dobit ćete možda još i batina. Zato što ste pravili pametni, jer ljudi su imali neki profit, vi uradite bolju verziju, zaboravite uraditi sve što je potrebno za redizajn, ta stranca, stranca pane na Google i naravno ko će nadrljati ti koji se pravio pametan. Nije to posao za mediora, dakle za juniora. Junior može samo da tu strancu optimizovati bez nekih nagli velikih promjena, a medior, ako vidiš da je sajt onaj, treba ponovo rad, kažeš klijentu treba i nek se obrati medioru, a ne tebi. Nemoj spravi pametan o redizajnu i tako bit će govora kad dođemo do medijor školovanja, bit će govora o tome, a to stvarno nije posao za svakoga. Stvarno nije ljudi. Ozbiljno vam kažem, to s tim se nije zezati. To ljudi, pazite, neki web shopić, evo recimo ovaj shop. Možda tri plate od zavise od tog shopa, možda 15 plata, možda nešto. Oni imaju svaki dan dvije narudžbe, njima je lijepo da imaju te dvije narudžbe. I ti njemu nestanu te dvije narudžbe nakon što si ti pravio pametan, neko mora dobiti otkaz. Ne igrate se vi, zato stavno napominjem, KPI je promet, na kraju krajeva profit i s tim se nije igrat. Ne treba svako da barka tamo gdje lova. Zato je SEO odgovoran posao i zato sto ko plaća. Znači, meni nerijetko plate za SEO audit 5000 eura. Znači, nerijetko. To nije uopšte problem dobiti te pare. U SEO, kad znaš, nije uopšte para problem. Problem je kvalitet. I kvalitet, ako od prvog dana kad kreneš rad, zasereš kvalitet, nećeš se nikad više izvaditi ima nekoliko ljudi koji su tako slalte, reporte, niko više za njih neće da čuje. Ako ćete da radite, radite kako treba i nećete dobiti certifikat, budete li generisali bilo kakva govna i sranja, nego samo ako se ozbiljno potrudite i udubite, zato imate sedam dana. Ako za 7 dana ne znate se udubiti, napraviti kako treba, nemojte raditi. Od mene nećete dobiti certifikat, ja neću stajati za vas. Morate misliti, razmišljati, biti odgovorno, društveno odgovorni i raditi stvar. I naravno da ćete biti najveći superstar kada uduplate, utruduplate nečiji promet na web shopu. Normalno da će vas svi voliti, gazda i zaposlenici i programjeri i sve. Često se meni desi, jer sam ja jako strog, da ljude, ljute se neki ljudi ili dignu nos ili rade mrzovoljno, pa s vremenom vide, ok, ok, lik, nije zlo namjera, nije on to tako mislio, idemo to urad i prođe dva mjeseca, dakle, da, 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 je to urađeno kako treba, probije se neki rekordi i onda se pravi fešta i kad dođem ja na feštu, svi, svima drago što sam ja došao i svi kaže, ej, izvini, ja sam tebe progrešno protumačio, napravio se pravi posao, tako dalje. Rezultat je ono što ostaje ljudima u glavi, a ne onaj, to što ste vi njima na početku obećali. Na kraju klijent gleda, on će te plat za taj SEO audit i hoće da nešto ima od toga. Kakve je fajde od tvog SEO audita ako se njemu ništa ne desi? Jel, a katastrofa, ako se je pravio pametan, to padne. Idemo dalje. Ako, shop, bio sa šopa Biomed Ba uklonimo meni na desktop verziji, da li to ostaje na mobilnoj verziji? Ne, isto važi sve za mobilnu verziju. Ne, sinhrono, sinhrono, a ne postoji, ne postoji u ovom šopu, da te ispravim, nažalost, ne postoji desktop i mobile verzija. Ovo je responsiv stranca, ista je, a ti vjerovatno misliš zato što se onaj sakrije pod ovim hamburger menijem. Evo vam još jedan usability savjet za hamburger meni. Ovo što ovdje vidite zove hamburger meni, jer liči na hamburger, dva sloja hljeba unutra meso. E, 24% ako se dobro sjećam, prošle godine na usability testingu 24% ljudi zna šta je to. 76% ne zna šta je to. Uopšte ne zna da je to meni. Prvi savjet, usability savjet, napišite ispod meni. Znači, velikim slovima, ono, caps look, meni, ispod ovoga napišete koliko je široko, toliko staviš da piše meni. Vi ćete koliko ljudi više klika na ovo. Hamburger menu nije opće poznata stvar koliko god vi misli da jeste. Ono što se nalazi u hamburger menu treba da bude isto što se nalazi u desktop verziji. I onda nema razlike u tome. Pošto je Google mobile first, ukoliko počnete ovdje izvoditi neke karafeke mobile, tipa ne prikazujete pri footer ili nešto, ovaj prikazuje izostavite neke elemente, to će vam sve naškoditi desktop verziji, jer je Google mobile index first. Znači, Google ide, indeksira mobile ovo, ovaj Java, a ne e, desktop ver, varijantu. I ako ste mobile nešto pobrkali, ode desktop isto u režim materij. Znači, gledajte da su vam identične verzije, pogotovo vi SEO juniori koji ne znate šta radite u tom pogledu, vi se trute da je responsive stranca i da e, ako ga uklonimo, nemoguće je se kretati kroz shop. Kako kad će shop imati svoj meni kategorija? Bambus, misliš li ti? Uđemo u apoteku, meni koji sad treba na mobilu da bude ovde, je meni kategorija, a ne ovaj meni. Si, si. Dobro, klaro, klaro. Si klaro, si klaro. Dobro, idemo dalje. Dobro pitanje, by the way. Odlično pitanje. Ne, Dime, možeš pokazati ako stigneš sajt, čisto da daš neko svoje mišljenje na osnovu screenshota iz FB grupe. Da daš tvoje neko mišljenje na osnovu screenshota iz FB grupe. Kakvog screenshota? Mislim, daš svoje mišljenje, šta sad trebam ukratko neki SEO audit napraviti? Ne, pojasni pitanje šta ti interesuje, ne mogu čitav sajt sad pregledavati, Crkovao sam, otkud ti to sada da to radimo. Daj konkretno pitanje, brati koji je screenshot, ne mogu napamet znati koji je screenshot e, pošaljivi, Ne, ne ljutim se, nek samo sam pragmatičan. Vidite, ovo je onaj modus, kad izgleda kao da sam ljuta, nisam ljut, nek samo daj da konkretno radimo ljudi, da ne, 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 ne furamo s nekih drugih strane. A ljut, mene teško, jako teško na ljuti naći, da znate. E, eto, imate damere, nezira pa i pitajte. Jel može kratko pojašnjenje kada i da li je dobro i potrebno koristiti tagove na stranci? Ne može. Kako da da li potrebno praviti novu stranicu, se može popraviti? Odgovoreno. Posle audita koliko ima vremena da zadržimo klijenta? Posle audita koliko vremena treba da zadržimo klijenta i koliko često treba da pravimo dodatne izmjene. ako znamo da za Google potrebno nekad neku konverziji danas bolje je pozicionira. E, pa nije baš tako. Znači ako, evo sad ovi Biomed, da su me poslušali i nisu ništa popravljali kad sam ja rekao da nešto ne valja, i da, jer ne, ne, nemaju, sad imaju SEO plan i SEO audit samo zato što sam ga stavio live na Twitch. Inače ga ne bi imali i dobili bi u tom momentu. I onda bi ja vidio na dan kad sam predao to i pratio implementaciju. Ti kažeš naravno da se to treba implementirati, dakle... Uh, unutar nekih dvije sedmice, realno se ovo sve može implementirati do dva mjeseca i tako će i doći sve uspjesi. Ne trebaš se ti brinuti. U suštini ti kad završiš sa implementacijom, neće programeri uraditi uh, varijantu A, varijantu B i samo staviti novu varijantu online. Nek će oni jedno po jedno popravljati, tako će tebi jedno po jedno se popravljati i na google i ići će to. Nećeš ti morati čekati nekoliko mjeseci da vidiš rezultate. Evo, Biomed promijenio tri stvari, onoga prvi na google Znači, na domaćem tržištu nemoj da brineš to, i na stranom brzo, brzo će se vidjeti promjena. E, gdje se ne vidi promjena je tipa wiki i tako te stvari, oni ipak trebaju vremena. Ali ove ključne stvari, ako ti fale title, H1, ne valje ti URL-ovi, stavio si na no index i test stvari, to se odmah reflektuje, odmah se vidi. Site mapovi, link struktura, sve te stvari odmah dođu do izražaja. Tako da, nakon implementacije svega toga ti i rekao ok, sve je to završeno, klijent će vidjeti da si uredan, pismen, da se već nešto dešava, da ima korist od toga, dobro razmišljaš, tako da li on će tebi svakako htjeti potpisati ugovor, ako ne želi, onda mu kažeš ok, hajde, sad čekat ćemo dva mjeseca da vidimo rezultate, ali ti ja neću ništa raditi. Ja ti ne mogu rad bez ugovora i to je to. Budi striktan u tome, nemoj rad bez ugovora ništa. Znači kad završiš implementaciju, te tačke i SEO plana su završene, i SEO audita, ti dižeš ruke i kažeš izvolite ugovor, ako kaže ne mogu sad, dobro, kad mognete. I onda te zove za i znaš šta si ono rekao za onaj hajan, kažeš izvini, ja bez ugovora ne mogu da radim, meni treba dugoročna saradnja i ja imam e, svoje planove, imam sve svoje i želim da imam stabilno primanje. Ti ako si ozbiljan klijent, ti potpiši na godin dana pa ćemo raditi. I tako, ona, i on će shvatiti. Shvatit će, ali ako popustite kod jednog, reće ma zoviti malog što ima veze, javit će se on. Ispričat će on te džaba i meni je ispričao tri stvari džaba. Ništa džaba u životu ne radite, zato se zove posao. Ne ideš, nisi kad odšao u pekaru, izašao sa pet ljebova, nisi platio. Jedino da te radi komšija, smiluje se što sirotinja pa te dadne. Ali nema džabe ni u stare babe, tako i seo. Ti koristi, ti prodeš svoje vrijeme i svoje znanje i ne može ništa džaba i to kad staviš do znanja, respektovat će to ljudi. Imamo, nemamo više. Super! došli smo do kraja idemo sada e, sa anketicom da vidimo hoćemo sutra raditi pitanja odgovore da ili ne samo da napravim anketicu dakle pitanje je da li e, želiš da sutra radimo pitanja i odgovore dakle samo da ili ne e, ne znači nastavljamo sutra sa e, kategorijama podkategorijama i proizvodima e, znači ne znači sutra radimo podkategorije, kategorije, podkategorije pod i proizvode. A, I onda kad to sve završi, idu pitanje i odgovori, a da će značiti, znači, da želite sutra pitanje i odgovore, pa ćemo preko sutra nastaviti sa podkategorijama, kategorijama, proizvodima i tako dalje. Da pojasnim pitanja da nevim pogrešno razumio. Da upalimo i da vidite. Evo, Ajde, da, ne, znači jedinca je da, dvica je ne. Da vidimo da li želiš da sutra radimo pitanja i odgovore. Kako ste brzo, brzi u odgovorima kad se vas nešto pita, to je čudo. 75-25, par puta se već promijenilo. Ja mislim da nisu svi glasali, ja čekam, možda neđe laga ovaj. Niste ni približno svi glasali. Neće Bosnevi biti pola-pola, neće. Ovo je ekipa koja zna šta hoće. Oni hoće da ja crknem, vidiš ti šta oni hoće. <laughs> Želiš da sutra radimo pitanje? Ne, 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 nema pitanja, odgovora, nikakvih, samo idemo dalje. Dobro. Time active, ja ću čekati da bude dvije minute, da ne kaže neko išao pišat pa nije znao da je anketa. Ali očigledno je, znači sutra ćemo onda, ako se sad u momentu ne promijeni mnogo, sutra ćemo onda samo nastaviti znači od 18.00. Pazite sad, budite fair, pošto onaj, režemo na 19.30, pravimo pitanje odgovore u 20.00 je kat sutra, da budemo fair prema drugima, dođite u 17.50, da možemo krenuti u 18.00. Da ne kažete, aj što je sad krenuo, inače čeka. Vi sad dođete nekad u 18.15, jer ja sačekam ove ostale sutra, 18.00 počinje, znači u 17.50 ili 40. treći pusti muziku. Do 19.30 pitanja i odgovore, ovi što postoje ide jest, a mi vradimo vam pitanje i odgovore. Dogovoreno? Dogovoreno. To je to. E, dakle, sutra nastavljamo sa podkategorijama. E, youtube se zahvaljujemo. YouTube, subscribe ako niste. Paypal donacije lijevo ako ste uh, zadovoljni s onim što vidite želite nas podržati i Paypal donacije ako želite da vam naši studenti urade SEO audit, a prijavu za SEO audit na seovecernjaskola.gmail.com Skola, nije skola, seovecernjaskola.gmail.com uh, I to je to. Uh, družimo se, dakle, sutra nastavljamo, sada ide party na Twitchu. Uh, Nezir je pripremao novi mix, kažemo doviđenja YouTube.